Dobro vam jutro, dragi gledatelji. Dobrodošli u Točku na tjedan, politički magazin N1 televizije. Sretan i blagoslovljen Uskrs svim vjernicima koji danas slave. U ovom blagdanskom izdanju Točke na tjedan bavit ćemo se ulogom i položajem vjernika i crkve u društvu i neizostavnom temom koja obilježava 2017. u Hrvatskoj, krizom Agrokora. U Točki na tjedan o financijskoj krizi poslovnog imperija Ivice Todorića progovorili smo još u siječnju, kada je agencija Moody's srušila kreditni rejting kompanije. Uprava društva bila je prisiljena otkazati sindicirani kredit, jer su uvjeti pod kojima je mogla refinancirati kredite već tada bili izuzetno nepovoljni. Vrijednost obveznica Agrokora je potonula. Svi ti znaci jasno su ukazivali na to da je Todorićevom poslovnom modelu ekspanzije utemeljene na skupim kreditima došao kraj. U tom su trenutku tek rijetki analitičari i novinari bili spremni progovoriti o problemima Agrokora. Ponovno smo u Točki na tjedan. Priča o prezaduženosti najveće hrvatske kompanije Agrokora nije nova. U gospodarskim i financijskim krugovima o njoj se već dugo priča, potiho i ispod glasa, jer u tim krugovima dobro se zna da jedna gruda pokreće lavinu koja bi mogla poklopiti mnoge. No nakon naglog pada cijene Agrokorovih obveznica za čak 15%, strah je izbio na površinu i o problemima Todorićevog carstva raspravlja se i u medijima. Koliko su ti problemi ozbiljni koji su izlazi na raspolaganju najpoznatijem hrvatskom poduzetniku i njegovoj kompaniji, računali možda s bailoutom čak i od strane države, razgovaramo s ekonomskim analitičarom Damirom Novotnim, kojeg pozdravljam u studiju. Dobar vam dan. Dobar dan. Razgovarat ćemo uskoro, kao što smo rekli, o svim ovim lošim vijestima koje su u posljednjih tjedana sizale na adresu Ivice Todorića. Međutim, predlažem da prvo pogledamo priču o čitavoj situaciji, pa se vraćamo u studio. Kada je nakon dugih mjeseci opiranja slovenske politike i javnosti uspio kupiti Mercator, Ivica Todorić bio je presretan. S ponosom je novinarima, pred kojima se pojavljuje u pravilu jednom na godinu, pričao o svjetloj budućnosti svoje kompanije. Mi imamo takve fenomenalne prilike danas Agrokor, da to ne može uopće čovjek vjerovati. Agrokor je, tvrdio je tada, daleko najvažnija kompanija u Hrvatskoj. Agrokor je najveći partner državnog proračuna. Agrokor je najveći partner INE, Agrokor je najveći partner HT-a, Agrokor je najveći partner osiguravajućih društava, Agrokor je najveći partner transportera, mislim špeditera. Mislim, hoću reći, Agrokor je to što je dio jedne cjeline, mi smo u porama ove ekonomije. Ivica Todorić je u pravu, Agrokor jest u svakoj pori hrvatske ekonomije. Najveća je hrvatska kompanija i jak regionalni igrač, zapošljava 60.000 ljudi, koncern ima pod sobom 15 jakih kompanija s više od 100 brendova. Kad takva kompanija kihne, Hrvatska dobije upalu pluća, a Agrokor u posljednje vrijeme pokazuje simptome bolesti. Prema posljednjim javno dostupnim podacima za razdoblje od siječnja do rujna 2016. godine, prihodi poslovanja u padu su u godinu dana 800 milijuna kuna manji. Sveobuhvatna neto dobit pala je za čak 1,5 milijardu kuna, na sedminu one iz 2015. godine, kada je Todorić poručivao da je Agrokor neprikosnoven. Teško je to reći. Ma, gledajte, to su takve nevažne stvari. Pa ste vi se kod djeca. Ma je, potpuno nevažno. Dvije godine kasnije Todorićevi dugovi napuhani upravo zbog velikih apetita za širenjem i akvizicijama, ali i zbog jake konkurencije Lidla i Kauflanda, eksplodirali su. Agrokor je prema posljednjem javno objavljenom kvartalnom izvješću lani u rujnu imao više od 45 milijarda kuna obveza. Od toga je najviše otpadalo na zajmove i kredite 25,5 milijarda kuna, te na dobavljače 16,2 milijarde kuna. Iz kompanije poručuju da nema razloga za paniku i da je riječ o normalnim poslovnim prilikama. Obveze, tvrde, drže pod kontrolom. Ipak, agencija Moody's nedavno je srušila kreditni rejting Agrokora. Cijena obveznica prošloga je tjedna pala za čak 15%, a prinos na Agrokorovu obveznicu skočio na 16%. Drugim riječima, Agrokor više ne može jeftino, nego samo izuzetno skupo refinancirati svoje velike dugove. Bivši direktor u Agrokoru, a danas hrvatski ministar financija, ipak se nada da stanje kod njegovog nekadašnjeg poslodavca nije dramatično. Ministre, možda malo škakljivo pitanje za vas. Jeste li upoznali
upoznati sa situacijom u Agrokoru, nagađa se da bi se moglo dogoditi dosta kompliciranih stvari, da bi možda čak moglo doći do bankrota za tako veliku tvrtku s tako velikim brojem zaposlenih. To bi moglo biti velika opasnost za hrvatsku ekonomiju. Pa sigurno ne bi išao tako daleko. Ovo, kao što kažete, upoznat sam, obzirom da sam i tamo radio proteklih naravno godinu dana kao ministar financija, kao i za svaku drugu kompaniju hrvatsku, pratim i brinem. A što se tiče same situacije, mislim da su iz kompanije jučer u svom priopćenju jasno naznačili da ne postoje rizici što se tiče njihovih obveza u dogledno vrijeme, ali sigurno da i ta činjenica o smanjivanju kreditnog rejtinga je imala određene reperkusije. Imate li neki plan B, odnosno recimo to takvi scenarij za slučaj da tako velika i važna tvrtka krene nizbrdo? Pa ne bi stvarno išao uopće tako daleko. Mislim da je kompanija i dalje u dobrom stanju i da do tako nečega neće doći. Najlošiji scenarij ne bi potopio samo Ivicu Todorića, nego bi taj val poklopio i ogroman broj njegovih dobavljača, banaka koji su mu kreditori, ali i mirovinskih fondova koji su također u nekoj mjeri izloženi. Sudbina Agrokora stoga nije samo problem njegovog gazde, nego i same države koja je dozvolila da jedna kompanija bude u baš svakoj pori ekonomije. Nataša Božić, N1 Zagreb. Gospodine Novotni, u kolikim je zapravo problemima Agrokor kad je riječ o zaduženosti? Pa prezadužena je to kompanija. Oni su godinama investirali ponajviše u onim dijelovima Hrvatske gdje zapravo nije bila investicijska aktivnosti, kao što su barem istočna Hrvatska, istočna Slavonija. Ulagali su zapravo u one smjerove koji su dugoročno tek isplativa, ne u kratkom roku. Dakle, taj novac koji su oni uložili, a uglavnom su se financirali iz bankarskih izvora, se mogu vratiti, dakle ta ulaganja se mogu vratiti tek u dugom roku, a ne u kratkom roku. Dakle, tu ne može se očekivati nikakve bitne promjene u strukturi financiranja ili u strukturi profitabilnosti u narednih 3-5 godina, tako da možemo reći da je kompanija prezadužena prema bankama i prema svojim dobavljačima i da je stvarno nužno restrukturiranje kako bi ta ne samo za Hrvatsku važna kompanija, nego i za cijelu jugoistočnu Europu opstala. Ona mora opstati, ona je u pravom smislu te reći strateška kompanija, ako se o strateškim firmama uopće treba govoriti. Dakle, nešto o čemu bi i država, a naravno i svi njeni vjerovnici trebali razmišljati. Dakle, takva velika kompanija ne može biti prepuštena sami sebi. Prije nego što nastavimo razgovarati o tome na koji način bi dakle i država i sam vlasnik mogli pomoći u restrukturiranju Agrokora, htjela bih vas prvo pitati da nam objasnite neke temeljne pojmove u ovoj situaciji. Što znači kada kompanije kada obveznice neke tvrtke ovako naglo padnu 15%? Pa naime, kreditne agencije koje ocjenjuju bonitet poduzeća i država, kao što znamo, i svaka vlada koja se želi zadužiti na financijska tržišta mora proći kroz proces ocjene kreditnog rejtinga, tako i velike kompanije poput Zagrebačkog holdinga primjerice ili Agrokora, kada se zadužuju na financijskim tržištima moraju biti ocjenjeni. Dakle, njihov bonitet moraju provjeriti te renomirane rejting agencije. One su ocijenile, dakle, te rejting agencije da je bonitet Agrokora u ovom trenutku ugrožen, da je prezaduženost visoka, da je profitabilnost niska, da na tržištima je veliki pritisak međunarodnih maloprodajnih grupacija kao što su Schwarz i Lidl ili Aldi u Sloveniji, pa i drugdje, tu su pritisi veliki, a da onaj dio poslovanja Agrokora koji se odnosi na poljoprivrednu prerađivačku industriju nije dao one rezultate koje se očekivalo, dakle nema onog povrata ulaganja. I sve do skupa kad stavite na papir, onda vidite da su zapravo Agrokorove bilance opterećene dugovima, niska profitabilnost i da zapravo ne mogu vratiti svoje dugove na vrijeme, odnosno vrlo teško mogu se refinancirati na međunarodnim financijskim tržištima i na domaćem. Odnosno skupo. A da, one ulaze zapravo u onu zonu što smo znali reći junk financiranja, dakle financiranja sa vrlo visokim rizicima i naravno da ima i za takve kompanije na financijskom tržištu mjesta,
odnosno pojavljuju se investitori koji žele ulagati u takve kompanije, odnosno kreditirati takva poduzeća, ali onda pod bitno drugačijim uvjetima. Tako da recimo, i to je jedan od najvećih problema, odnos između vlastitog kapitala i duga je vrlo nepovoljan. Agrokor nema više od 15% vlastitog kapitala odnosu na ukupne obaveze, što se smatra izrazito nepovoljnim. Bilo bi poželjno 30, 35, možda čak 40% vlastitog kapitala, trajnih izvora. I taj odnos izaziva velike neravnoteže u bilancama grupacije Agrokor pa i njihovih svih poduzeća, što se na financijskim tržištima ocjenjuje sa vrlo visokim rizicima, odnosno moći će se refinancirati, ali po vrlo skupim uvjetima. Za razliku od Agrokora, njegovi konkurenti koji posluju na hrvatskom tržištu Slovenije i Srbije se zadužuju jeftinije. Belgijski Deleuze u Srbiji na međunarodnom tržištu dobija neusporedivo bolje uvjete, jednako tako i Aldi i Lidl koji posluju na slovensko-hrvatskom tržištu. Tako da u tom kontekstu u ovom trenutku Agrokor plaća previsoku cijenu svoga duga za razliku od njegovih konkurenata. Koliko su štete zapravo Agrokoru napravili upravo ti veliki trgovački lanci prehrambeni koji su prije par godina ušli u Hrvatsku i sada se šire, nabrojat ću samo Lidl, kao s obzirom da vidimo da evo, na stranicama Agrokora govori se o prometu od 50 milijarda kuna, on je prema ovim podacima koji smo vidjeli ipak značajno manji posljednjih godina. Kolika je zapravo šteta sama činjenica, sama konkurencija? Pa, Agrokor posluje na europskom tržištu, dakle Hrvatska i Slovenija su dio europskog tržišta, Agrokor posluje doduše i na izvan europskom tržištu u drugim zemljama nego istočne Europe, ali ovdje su ipak njemu najvažniji poslovi. To je dakle otvoreno tržište i Agrokor je morao očekivati da će u maloprodajnom poslovanju se suočavati sa konkurencijom iz Austrije, iz Francuske, iz Njemačke i da ti veliki trgovački lanci koji posluju paneuropski, dakle u svim europskim zemljama ih ima, su vrlo važni i veliki konkurenti, snažni konkurenti. Oni će vršiti veliki pritisak. Osobito su diskonteri za Agrokorovo poslovanje, rekao bih, izrazito opasni, zato što oni imaju vrlo specifičan poslovni model, imaju svoje lojalne dobavljače, imaju niske cijene ili imaju povoljni omjer cijena i kvalitete proizvoda koji prodaju i naravno da se kupci okreću takvim trgovačkim lancima. I u Hrvatskoj i Sloveniji, a vidimo i u Srbiji, ovih dana se Lidl vrlo intenzivno širi, tako da će vrlo brzo biti tamo isto snažna konkurencija između operacija koje ima Agrokor u Srbiji i Lidlovih operacija. Koliko je, recimo, ova strategija koja je Ivicu Todorića učinila, dakle, i regionalnim igračem, dakle, ne samo osnivanje, nego i preuzimanje neke tvrtke i kupnja Mercatora. Koliko je ta strategija brzog i velikog širenja možda uzrokovala sad ove probleme? Ne, Agrokor ima dvije grupe poslovnih aktivnosti. Jedna se odnosi na maloprodajno poslovanje, a drugo su na poljoprivredno-prerađivačke aktivnosti. U maloprodajnom poslovanju Agrokor nikada nije imao, pa ni Mercator, kao što vidimo, pa ni Delta u Srbiji, vrlo dobro to znamo, nikad nije imao onu ekonomiju obujma koju imaju njihovi konkurenti koji dolaze sa međunarodnog tržišta. Dakle, to znači da je Agrokor morao preuzeti ili preuzimati svoje konkurente na tim tržištima kako bi osigurao tu ekonomiju obujma i kako takvu stabilnost na tim tržištima. Ili se prodati tim istim konkurentima. To je nešto što je zapravo Agrokor nije imao velikog izbora, on je to morao učiniti. U protivnom je mogao cijeli Agrokor biti ugrožen da se ta akvizicija, to preuzimanje Mercatora nije dogodilo. Drugo je pitanje, naravno, kako se to financiralo. Da se to financiralo iz vlasničkog izvora, iz kapitala koji je Agrokor prikupio na međunarodnom tržištu, kao što je to recimo Atlantic grupa učinila, tada bi to preuzimanje imalo povoljnije učinke na financijsku strukturu cijele Agrokor grupe. Ovako je to preuzimanje bilo financirano iz dužničkih izvora, dakle kreditima, i to relativno skupim kreditima. U uvjetima niski kamatni stopa Agrokor se zaduživao po stopama 5 ili 6%, što je bitno skuplje nego što to njegovi konkurenti na međunarodnim tržištima se financiraju. Tako da je Agrokor zapravo upao u zamku, mi ekonomisti zovemo to majmunska klopka. Ne možete se, morate uzeti tu bananu koja se nalazi u toj klopci. Ne može, uhvatite bananu i više ne možete izvući ruku i tako se ulovi majmun. Ne možete izbjeći to.
Jednostavno ne možete naći drugačiju strategiju za opstanak i za rast, a bez rasta njemu nema opstanka jer mora stalno rasti, to je jednostavno perpetuum mobile. Tako da zapravo tu nije imao drugog izbora, ja sam podržao tu strategiju i moralo se to dogoditi. Drugo je pitanje jesu li se sinergijski učinci koji su se očekivali, dakle one uštede koje su se očekivale, dogodile, mislim da nisu. Mislim da to nije napravljeno onako kako što se moralo napraviti, da bi se snizili troškovi, da bi se stvorili te uštede i naravno profitabilnost iz toga kako bi se financiralo, kako bi se vratili ti krediti kojima su se financirale te transakcije. U ovom trenutku, dakle, koji izlazi iz ove situacije stoje na raspolaganju Ivicu Todoriću? Pa Agrokor se mora smanjiti svoj dug. Kao što, recimo, Republika Hrvatska ima vrlo visoku razinu duga, pa ga mora smanjiti, tako i veliko poduzeće kao što je Agrokor, koje ima duga, vidjeli smo, 5 ili 5,5 milijardi eura, na ukupan prihod do 6 milijardi eura, to je izrazito visok dug i on se mora smanjiti. Može se smanjiti na dva načina. Ili će se prodati jedan dio imovine, pa će se na takav način vratiti taj dio duga, ili će se izaći na tržišta kapitala, pa prikupiti svježi kapital i smanjiti taj odnos između duga i vlastitih izvora. Jedan i drugi način je moguć, nije nemoguće, dovoljno na tržištima kapitala ima za to mogućnosti, ali su potrebne za to pripreme. Pripreme mogu trajati nekoliko godina, da se kompanija restrukturira, da se poprave financijski pokazatelji, da budu zanimljivi investitorima koji žele kupiti dionice, buduće dionice Agrokora. U međuvremenu, nažalost, se može dogoditi ono što nitko ne želi, a to je da ova kompanija zapadne u takve poteškoće da ne može svoje dugove izmirivati kako oni dospijevaju u narednim godinama i da to bude sve skupa prekasno. Zbog toga ja ne isključujem mogućnost i potrebu da se Agrokoru pomogne sa državne strane, primjerice i sredstava kojima raspolaže Hrvatska banka za obnovu i razvitak, pod naravno onim uvjetima koji bi bili prije svega restrukturiranje kompanije, manji utjecaj postojećeg vlasnika na upravljačke odluke i osiguravanje održive budućnosti svih njihovih poslova zbog toga što jednostavno zapošljava toliko veliki broj ljudi da se za nacionalnu ekonomiju bi bila velika katastrofa i za Hrvatsku i za Slovensku, direktno i indirektno, dakle ne samo onih koji su zaposleni u Agrokoru, nego i oni koji su dobavljači Agrokora bi osjetili teške posljedice. Što bi se zapravo dogodilo da dođe do nekakve nekontrolirane situacije u Agrokoru? To se ne smije dogoditi, ali ako se tako nešto dogodi, naravno da bi bilo velikih problema i na strani dobavljača. Svi bi dobavljači koji su vezani za Agrokor bi osjetili nesagledive posljedice. Njihove banke bi prestale njih financirati, dakle to bi bila lančana reakcija. Nešto slično smo vidjeli u građevinskom sektoru početkom krize 2008-2009. godine, kada su velike građevinske kompanije u Hrvatskoj i Sloveniji pale u poteškoće i jednostavno više nisu mogli izmirivati svoje obaveze i jedna za drugom su počele prijavljivati nesolventnost. To se i naravno onda su njihovi dobavljači, njihovi kooperanti osjetili te velike probleme kod građevinskih kompanija. To se jednostavno kod Agrokora ne smije dogoditi jer je preveliki broj ljudi direktno i indirektno povezan sa tom firmom. Kontaktirali smo naravno u pripremi ove teme i Agrokor. Oni za sada ne žele istupati, Ivica Todorić ne želi istupati na tu temu. Dakle, politika te kompanije je na određena zatvorenost prema medijima. Međutim, apsolutno tvrde da i dalje redovno podmiruju sve svoje obaveze, da je kredit koji su sada odbili su zbog nepovoljnih uvjeta. Nadaju se naravno ovih dana, kako smo čuli od kolegice Marine Šunjerge, nekom povoljnijem aranžmanu za refinanciranje svojih dugova. Zbog svih naravno koji tamo rade i zbog efekta koji bi bilo kakav loš scenarij Agrokora imao na državu i na državnu ekonomiju, nadamo se da će im to uspjeti. Gospodine Novotni, hvala vam što ste bili gost Točke na tjedan. Hvala vam. Vezano za Agrokor, kad se gleda kako su išli ovi događaji, dakle, koliko je meni poznato, trebali su pregovori o novom zaduživanju. Onda dolazi Moody's i snižava kreditnu ocjenu. Koliko je meni poznato, u tom trenutku, kad slažem kockice, ja mislim da nakon toga budući kreditori nakon te ocjene kažu, sad ćemo malo podigni cijenu.
Agrokor odustaje, dolazi vijest da je on odustao, Moody's je snizio kreditni rating i naravno cijena obveznica ide i prinosi idu u negativnom smjeru. Tako da mislim da je to taj dan po navodniku nesretan slijed okolnosti. Naravno, dakle, u Agrokoru su također duboko svjesni da su oni po svim kriterijima prezadužena tvrtka. I oni su svjesni da moraju promijeniti model, dosadašnji model financiranja, da je on prenapregnut i da će morati ići u prodaju dijela vlasništva, da li će to biti pojedina tvrtka, da li će to biti dionice Agrokora. To je sad teško reći, ali mislim da to stoji iza onoga strateškog. Dakle, kad u priopćenju kažu odgovor na pitanje novinara, kad kažu da umjesto zaduživanja postoji drugi strateški odgovori. Mislim da se o tome radi. Mislim da je određeni strah i briga i novinara i analitičara i burzovnih sudionika u tome da li će vlasnik tvrtke, kompanije, što se zna dogoditi, uopće nije rijetko, da li će u nastojanju da zadrži što više vlasništvo prenapregnuti poslovanje tvrtke, pa neće biti za investicije, za normalno održavanje tekućeg poslovanja itd. Dakle, da li će vlasnik naštetiti svojim tvrtkama čekajući previše da putem prodaje dionica dođe do potrebnog kapitala za jačanje kapitalne pozicije svoje tvrtke. Mislim i nadam se da Ivica Todorić to neće dozvoliti, da je on ipak toliko iskusan i ne toliko destruktivan poduzetnik i vlasnik da to neće dozvoliti svojim tvrtkama. Već 20 godina se piše da je Agrokor, aj 15 godina, da je prezadužen, da će bankrotirati, da takav model ne može funkcionirati. Todorić je već jednom dozvolio ulazak u vlasništvo EBRD-a da bi stekao dodatni kapital. Mislim da će to opet napraviti i mislim da će se sad odbrzati jedna od tih solucija koja je bila ili IPO Agrokora, dakle izlazak na burzu, prodaja dionica određenog dijela Agrokora, ili će prodati jednu ili neke tvrtke, zavisno toga šta će odlučiti. Ono što mene zanima... Što se tiče zaduženosti prema dobavljačima, to je, o tome se puno priča o Hrvatskoj, kako to hoće gospodarstvo, ali samo bih povukao paralelu. Nedavno sam bio na poziv Europske komisije u Briselu, pa smo išli u posjet jednoj tvrtki koja je tražila sredstva, kreditni aranžman, u jednom od fondova, ovom Junckerovom fondu investicijskom. Jedan od razloga je bio, formalni razlog za traženje tih sredstava je bilo kašnjenje isplate novca velikih dobavljača. Dakle, to je formalni razlog, firma je 60 km od Brisela, to je formalni razlog za traženje kredita. Jer dobavljači kasnije sa 6 mjeseci plaćanje svojih obveza. 6 mjeseci kasnije. Imate li informacija koliko su rokovi plaćanja kad je reč o Agrokoru prema dobavljačima? Samo neslužbenih, a to nas može možda tužiti ako kažemo tako da. Tu su neslužbeni podaci, tu nemamo službeni. A ovo je čovjek napisao, dakle u svom zahtjevu za čovjek, ispričavam se, direktor poduzeća tog belgijskog, u zahtjevu za nova sredstva je on napisao kašnje, on je naveo ime tvrtke njihovi velik dobavljača, sa ovdje neću negativni publicitet. Ono što mene zanima je koliko su znali se, jesu li to javni podaci, koliko su prema Agrokoru, tim dugovima Agrokora izložene hrvatske banke, odnosno banke koje djeluju u Hrvatskoj, mirovinski fondovi? Dužničke strukture Agrokora, ona je manje više poznata, to su službeni podaci, ne znaju se svi detalji tih ugovora i uvjeta zaduživanja. Recimo, Sberbank je kreditirao Agrokor trenutno sa 1 milijardu eura. Dakle, to nije mala cifra, ali najzanimljivije je trenutno meni, bar iako je naravno zanimljivo da jedna ruska banka u tolikoj mjeri kreditira, postoji memorandum o razumijevanju između te dvije tvrtke kako će se pratiti u poslovanju, ali naravno da vlasnik Agrokora Todorića pretpostavlja najviše brine taj pik, taj jedan kreditno-vlasnički aranžman, to je dužničko-vlasnički aranžman u kojem je on založio prema informacijama do kojih je moguće doći i službenih i neslužbenih preko 90% dionica Agrokora. Dakle, ako on ne plati kada taj dužničko-vlasnički aranžman kreditni dođe na naplatu,
To je aranžman u kojem nema puno filozofije. U trenutku kad to ne dođe na naplatu, jednostavno on gubi 90% ili koliko dionica Agrokora i to postane vlasništvo kreditora. I to dolaze, mislim, polovinom 2018. godine, ako se ne varam. I ja mislim da je to razlog zbog koji će i Ivica Todorić riješiti prije toga sve probleme vezano za ili prodaju neke svoje tvrtke ili IPO ili tako nešto, jer ne vjerujem da će riskirati da mu se dogodi da ostane bez. Nakon što je N1 sredinom ožujka otkrio i objavio informaciju o tajnom sastanku premijera Andreja Plenkovića i vrha vlade i Mosta s Ivicom Todorićem, na kojem je posrnulom tajkunu poručeno da vlada nije spremna upumpati dodatni novac u Agrokor, kriza najvećeg koncerna u državi postaje tema broj 1 u Hrvatskoj. No i tada političari i dalje pokušavaju smiriti situaciju i prikriti stvarnu razinu krize. Točku na tjedan, kao što smo i najavili, otvaramo s temom Agrokora. U studiju su mi se pridružile kolege novinari Orijana Ivković, Novog Met, s portala Index. Dobro ti jutro, Orijana. Dobro jutro. Boris Rašeta, kolumnist 24 sata. Borise, dobro jutro. Dobro jutro. Orijana, Index je zapravo jako puno već mjesecima pratio priču s razvojem problema u Agrokoru. Puno ste to analizirali. Treba li se tresti čitava država zbog toga što Agrokor ima problem? Pa ovako, za početak, mi smo počeli pratiti od trenutka, naglašavali smo tu priču od trenutka kada su međunarodna tržišta iskazivala nepovjerenje. Tada se to činilo za neke čak pretjerano. Ako su ljudi vjerovali izjavama Marića i Agrokora koje su tada išle, sada im se već razvoj čini nevjerovatan. Nama se nije činio. Nakon ovog jučerašnjeg izjave za Bloomberg zapravo je jasno da Rusi su gazde. Mm-hmm. Podsjetit ćemo se kratko prije nego što nastavimo s ovom temom. Podsjetit ćemo se kratko na to kako je to izgledalo ovog tjedna u priči Ane Mlinarić, pa se vraćamo u studiju. I drugi dan nakon što je priča o sudbini najveće domaće tvrtke Agrokora izašla u medije, premijer pokušava smiriti situaciju. Trebamo svi zajedno smiriti loptu. Vrlo trezveno pristupiti dijalogu kojeg vodimo i sa kompanijom i sa najvažnijim vjerovnicima, od kojih očekujemo da u vrlo kratkom roku zajednički pristupe planu razrješavanja postojećih poteškoća u poslovanju. Prema financijskom izvješću za 9 mjeseci 2016. dugoročne su obveze bile više od 20 milijardi kuna, kratkoročne 25, ukupno oko 10 milijardi kuna više od Agrokorovih prihoda. No u odnosu na 2015. i prihod je u padu. Je li na popisu dugovanja i država preko neplaćenog PDV-a? Ministar financija demantirao je brojku od 6 milijardi kuna, te drugi dan ponavlja, podatak je tajan. Mi imamo posebni odjel koji se zove Ured za velike porezne obveznike, koji je naravno uvijek između ostalog i u izravnom kontaktu sa takvim poreznim obveznicima i sigurno vodi računa o tome i prati na razini. Na javnom popisu poreznih dužnika Agrokora nema, pa ili je sklopljen sporazum o obročnoj otplati, čime tvrtka ni ne dolazi na popis, ili ne postoji izravan porezni dug kompanije stariji od 3 mjeseca. Moje podaci su da se kreće negdje oko 800 milijuna kuna. Je li Agrokor, evo konkretno za vrijeme vašeg mandata, ni kune nije bio dužan. Ni kune nije bio dužan. Sve što je poslovao, kako je poslovao, poslovao je unutar granica zakona. Unutar zakona. S time da, budimo iskreni, imao je problema, jer zakon o financijskom poslovanju ga je obvezivao na plaćanje u roku 60 dana. Tu baš nije do kraja poštovao propise. Svoj PDV možda i plaća, ali ne plaćajući dobavljače, porezni stručnjaci kažu Agrokor je neposredni generator općenito neplaćenog državnog poreza. U 2016. izračunali su, dugovati bi mogao oko 3 milijarde kuna, jer je dobavljačima kroz godinu dužan ostao 16 milijardi. Poljoprivredni proizvođači su na neki način zamišljeni s onim što se događa. Zbog čega? Jer suradnja s Agrokorom je velika, pogotovo po pitanju poljoprivredne proizvodnje koja
koja je dakle velikog obima i dobavljači nisu još u potpunosti isplaćeni. Eventualni krah Agrokora utjecao bi na 40.000 zaposlenih u Hrvatskoj. Država koja razgovara s menadžmentom tek treba odlučiti hoće li i kako pomagati. Čini se više modela u igri i jednim od njih navodno se traži i odlazak Ivice Todorića s vrha kompanije. Oporba pak hitno želi čuti vladin plan, traže sazivanje tematske sjednice saborskog odbora. Ono što očekujemo vlade da ima čistu sliku, jasnu sliku, što su namjere vjerovnika, kakav je status i namjere partnera, dobavljača, u kakvim su problemima nalaze, koja su rješenja i da naprave ozbiljan scenario planning u stabilizaciji stanja u Agrokoru. Sa zagrebačke burze smiruju situaciju, iako jučerašnji dan nije bio nimalo miran. Potonule su dionice svih tvrtki u sklopu koncerna, a najviše su se prodavale one Jamnice i Leda. Vidjet ćemo u nekoliko sljedećih dana što će se događati i onda će veći analize tržišta, odnosno analitičari koji se time bave, sigurno dati neke svoje procjene. U svakom slučaju ne treba širiti paniku nakon samo jednog dana. Naprotiv, ja mislim da je to uobičajeno da kad imate dugi trend rasta da se desi jedan dan korekcije. Bivši predsjednik uprave Konzuma Drago Munjiza kaže Agrokor se trebao zadržati samo na maloprodajnom trgovačkom lancu. Proširio se na previše djelatnosti, a sve financirao preskupim kreditima. Ako vi plaćate 11% kamata, vi gubite, vi niste kompetitivni u odnosu na konkurenciju koja ima 5 ili 1% kamatnu stopu. Tako da Agrokor nije kriv zbog toga, to je bio problem i rizika države, svi mi smo plaćali veliku kamatu, ali onda kad smo ušli u EU, kad je došla konkurencija, to je nastala jedna neravnopravna bitka. Na najveću hrvatsku kompaniju od početka godine gleda se s oprezom, a hoće li ocjena još jedne kreditne agencije za Agrokor biti hladan tuš, trebalo bi se znati do kraja ovoga tjedna. Ana Mlinarić, N1, Zagreb. Pričat ćemo o liku i dijelu Ivice Todorića, jako me zanima upravo to. Mediji se ovih dana bave o njegovom prošlošću, njegovim nekim intervjuima od prije 20 godina u kojima je tvrdio da praktički da mu nema očeve penzije ne bi imao za spajanje kraja s krajem. Ali prije toga ajmo prokomentirati recentni razvoj događaja. Orijana, zapravo su već krenuli pregovori o pomicanju Todorića iz uprave. Apsolutno. Agrokora. Rusi će dakle sigurno preuzeti upravljanje, to su jučer i potvrdili. Sada je samo pitanje kako će se raspleti ta vlasnička struktura, ali bilo bi iluzorno očekivati da će Rusi tu malo upravljati pa će onda vratiti njemu kompaniju. U svakom slučaju to je dobro da će preuzeti jer će sačuvati od bankrota koji bi uslijedio s obzirom da im iduće godine stižu ogroman iznos koji očito ne mogu vraćati, ali isto tako to je sigurno, taj Agrokor pod Rusima će sigurno izgledati puno drugačije nego što je bila njegova vizija. Što bi se tu moglo promijeniti? Vjerojatno za početak će razmišljati o prodaji kompanija, to nije tajna. Pojedinih kompanija unutar koncerna. Tako je, Ledo Jamnica, to je sigurno, gotovo sigurno, ne mogu reći sigurno. Zapravo, kad si malo prije spomenula Todorić lik i djelo, sigurno da će to imati utjecaje na državu, ali isto tako on je bio sinonim za jedan, kako bi to rekla, kroni kapitalizam zapravo u Hrvatskoj. Dakle, on je narastao zahvaljujući pomoći politike. Uh-huh. Puno se priča, kad se priča o Todoriću, uvijek se nekako važe ta korist. Oni koji ga zagovaraju, oni koji su mi skloni, pogotovo u politici, reći će da je on uložio u hrvatsku poljoprivredu kad to niko nije htio, da zapošljava ogroman broj ljudi. Oni koji mu nisu skloni će pak reći da isto tako doveo u probleme ogroman broj proizvođača, da je uništio brojne male tvrtke. Pa ja mislim sad trenutno su nekad dvije struje su se podijelile. Jedna je ona koja kaže da će to biti nešto strašno za hrvatsko gospodarstvo, da su previše dobavljači ovisno o njemu i bez obzira što ih je on zapravo istrpljivao sa dugim rokovima, ih je ipak uvrštavao u police.
i sad oni prijete s nekim dramatičnim scenarijem. Druga je grupa koja misli da se ništa dramatično neće promijeniti ulaskom nekog drugog vlasnika, što mi se opet čini malo naivno. Treća je neka grupa koja na neki način likuje što se to dogodilo jer smatra da je zaslužio na neki način s obzirom da mu je država itekako ga poticala, a zapravo očito ta kompanija nije bila dobro vođena. Boris, što bi ti rekao, Todorić više vizionar, poduzetnik ili više štetočina za gospodarstvo? Todorić objedinjuje i ono najbolje i ono najgore u Hrvatskoj. On je bio bolji od svih ostalih poduzetnika tog ranga u tom smislu što je sa velikom vizionarskom voljom i energijom doista koncentrirao kompanije, razvijao ih je. Njemu država dala lavovske dijelove zdravog gospodarstva, ali su mu istovremeno uvaljivali dijelove koje nitko pametan ne bi primio. A on ih je podjednako modernizirao i tako dalje, usavršavao, stvarao kompetitivnima. On dijeli s jedne strane sudbinu Hrvatske u tom smislu što on dijeli i hrvatski kreditni rejting koji je nezavidan. Ako Lidl dobija, čuli smo kamatu na 1%, a on dobija na 7, 8 ili 12, onda nema nikakve šanse da on bude kompetitivan. Tim prije što se kod nas kriza razvijela od 2008. do, ne znam, do danas praktički, a njemu su svi krediti koje je uzimao za širenje bili zapravo sa kratkim rokovima dospijeća. Ovdje će politika biti jako važna. On je već prije 2 do 3 godine po svim fundamentima izgubio temelje za dobivanje povoljnih kredita i njega više nijedna zapadna banka praktički nije htjela kreditirati. U tom trenutku uskaču dvije ruske banke koje su u izravnom vlasništvu ruske države, dakle Sberbanka koja je u vlasništvu Ruske narodne banke, dakle njen zapravo glavni čovjek je Vladimir Putin. I ta banka uleće sa velikim i sa sve većim tranšama kredita. Zašto? Zato što Rusija se zapravo od dolaska Putina na vlast strahovito racionalno i pametno kao rijetko kad u svojoj povijesti zapravo širi na jedan vrlo osmišljen način. Rusi više ne rastu u širinu, njima ne treba prostor. Oni imaju samo u Sibiru, ne znam, 25 milijuna kvadratnih kilometara koji su prazni. Rusija je poput Njemaca nakon Drugog svjetskog rata odlučila rasti u visinu i dubinu. Oni koriste za to prije svega plin i naftu. I ogromnu snagu, njihov plin pokriva potrebe trećine Europe. On time njih stavlja u, kako bih rekao, privilegiranu i ekonomsku i političku poziciju. Sve bitke zadnjih par godina koje mi vidimo od Sirije do Europe, južnog toka, sjevernog toka su zapravo geopolitičke bitke za to da se Rusi pripuste na tržišta energenata u Europi ili da ih se s tog tržišta izbaci. To je bio slučaj u Siriji. Dobro, koja je logika, dakle, ulaganja u Agrokor? Logika ulaganja u Agrokor je dakle kičma hrvatske poljoprivrede. Agrokor je kičma hrvatske maloprodaje, to je gro zapravo hrvatskog retaila. Svi hrvatski poljoprivredni proizvođači i neki drugi proizvođači su zapravo oslonjeni na Agrokor i o tome hoće li na policama Konzuma biti njihovi proizvodi ili ne, ovisi direktno njihova sudbina. U momentu kad vi postajete gospodar Agrokora i spremni ste za to preko Sberbanke platiti cijenu, dakle on je tu imao neki oportuni trošak, on, kad su zapadne banke prestale s kreditiranjem, on je ocijenio da će im biti povoljnije uložiti milijardu, milijardu i pol eura u Agrokor, riskirajući da jedan dio tog novca više ne bude naplativ, a da zapravo stavi nogu u hrvatska vrata. Njemu je ova zona jako važna. Kad već govorimo o tim geopolitičkim stvarima, igrama koje sigurno imaju utjecaja i na ekonomiju, što misliš, je li na odluku ruskih banaka da u jednom trenutku zaprijete Agrokoru da se povuku, da ga stisnu praktički godinu dana prije nego li ta obveznica dolazi u naplatu? Je li utjecao onaj potez i izjava premijera Andreja Plenkovića oko Ukrajine? I predsjednica je imala dosta neodmjerene izjave u Minhenu, nepametne stajališta, takve kreditne izloženosti ruskim bankama. Tim prije što je u vladi ministar financija, čovjek koji dolazi iz Agrokora, on zna svaki zakutak njegove bilance. Dakle, u tom trenutku nije bilo pametno čačkati. Mislim da ako se u idućih par mjeseci ne riješi sudbina tog PIK kredita, da u tom slučaju bi za u momentu kad dođe do njegovog dospjeća će sve već biti kasno. Tako da je ekonomski razlog sasvim sigurno bio jedan razlog, ali drugi su bile vjerojatno u pozadini i ove izjave. Samo da dovršim, pitala sam me, dakle, šta je tu ruski interes? Rusija sad ide preko Turske i preko Makedonije, pokušava već sa ovim južnim tokom plinovoda. Dakle, vrti se priča oko toga. Oni u Hrvatskoj cijelo vrijeme pokušavaju. Sjećamo se da je Stjepan Mesić, koji je bio dosta proruski orijentiran, doveo Vladimira Putina u Zagreb, da Putinu nije bilo teško doći sa idejom da se zapravo
napravi naftovod, tada je bio naftovod u igri Družba Adria. Amerikanci su to manje više svaki put uspješno blokirali. Rusi i sada ako uđu u većoj mjeri sa distribucijom plina, ne znam, prema Petrokemiji i tako dalje, Amerikanci im pokušavaju predati izgradnjom LNG terminala. Poteškoće je u tome što je LNG plin 2,5 puta skuplji od plina koji se distribuira iz Rusije i što terminali te vrste kakve već postoje u Poljskoj i na Baltiku su ili pred bankrotom ili su potpuno neupotrebljive. To je jako skup plin. Mi već sad imamo cijenu šok sa cijenom plina kojeg sami proizvodimo, a kad bi se taj plin dopremao iz LNG terminala, onda bi taj šok bio neusporedivo veći. Dakle, ako jedna strateška kompanija poput Agrokora onda ovisi o ruskom kapitalu i ako ga Rusi imaju u šaci, onda je lakše i politički stvari. Poručio Titu dakle da je dovoljno da on makne mali prst i da njega više nema. To se nije dogodilo iz raznih povijesnih razloga. Mi smo u ovome trenutku u potpuno analognoj situaciji s tim da ovog puta nema apsolutno nikakvog, relativno nikakvog, možda postoji neki skriveni aduti za kojima ja ne znam. Ali u ovome trenutku Hrvatska je doslovce izložena na milost i nemilost Kremlja i ja pretpostavljam da će Rusi u tom smislu biti kooperativni. Njima nije cilj da bace državu u bankrot, niti da izazovu rasulo u Hrvatskoj, niti je to Putinova odluka. Sjetimo se aviona kojeg su mu Turci srušili i on je nakon toga reagirao nepredvidivo i vrlo pacifistički. Dakle, on vrlo trezveno odvaguje šta je ruski državni interes, šta nije. Njihov će interes biti da oni zapravo omekšaju hrvatsku politiku naspram Rusa, koja je do sad bila ekvivalentna gotovo politici koju vode Baltičke države i Poljska, i da u tom smislu ovdje pokuša stvoriti neku bazu za kooperacije i vidjet ćemo koje će umjeri naš državni vrh u tome izaći u susret. Orijana, je li više ovi politički razlozi ili ekonomski su bili povrani? Jedan me je detalj zapeo, a to je ovaj, Todorić je dakle uvijek ponavljao da on ima loš uvjeti za kreditiranje zbog da dijeli sudbinu kreditnog rejtinga Hrvatske. Mislim da to nije točno, jer naprosto postoje kompanije koje su uspjele se bolje pozicionirati i posuđivati po nižim kamatama. Dijelom to nepovjerenje je bilo iskazano upravo s time što je bio i prezadužen, vrlo netransparentan u izvješćima. To ćete vidjeti u svim ovim izvješćima Moody'sa. Oni se svi žale, oni su u čudu uopće od strukture te kompanije, tako da je to ipak dijelom i njegova zasluga. A što se tiče Rusa, zašto sad? Mislim da je jasan razlog zašto je tad zaprijetio Azimov. Zato što u slučaju da se ne otplate pikovi, aktiviraju se drugi krediti i onda kompaniji prijeti bankrot. A da bi vi sredili neku kompaniju, ne možete to napraviti u mjesec dana. Dakle, Rusima je sad bio krajnji čas da oni zapravo zaokrenu taj jedan smjer, vjerojatno da neke stvari prodaju, da bi se izbjeglo. Orijana, znači li to zapravo da Agrokor po samim problemima koje ima financijski, po samim bilancama, nije toliko u problemu koliko je u krizi upravljanja? Očito je dakle da vjerovnici ne vjeruju da Ivica Todorić zna izvući Agrokor iz problema. A jedno i drugo, kako bi rekla, prezaduženost je rezultat tog širenja koje je bilo praćeno sa ogromnim kreditima. Naprosto prihodi nisu rasli jednakom mjerom da bi se to moglo uspješno vraćati. Što više padali su zbog konkurencije Kauflanda i Lidla. Da. Da. Samo to, oni dakle, stalno stoje jednu državnu potporu i zapravo što mu očito na neki način mu stvaralo kasnije probleme jer se nije mogao nositi na tržištu kada su došli jači igrači. Ako smijem samo dopuniti ovo što sam malo prije rekao, Rusi su jasno deklariraju Hrvatskoj 3 ekonomska interesa. S jedne strane, Azimov je u veljači rekao ono što je ponovila i uprava Sberbanke sad, a to je da njih vlasništvo u Agrokoru dugoročno ne zanima. Istovremeno, ambasador je i u veljači i u više navrata tokom prošle godine rekao da Rusiju zanima vlasništvo u HEP-u i vlasništvo u INI. To su dakle 3 stvari oko kojih su se oni očitovali posve jasno. Za to da ih zanima HEP i INA, iako je to ambasador u zadnje vrijeme malo relativizirao da ih sad to kao više ne zanima, to možemo vjerovati da ih to zanima jer to je energija, to je nešto od čega Rusija vitalno ovisi. Da li ih zanima poljoprivreda i maloprodaja, to ćemo tek vidjeti. Ja bih jučer tu njihovu izjavu, kada su oni rekli da njih ne zanima vlasništvo, ja mi za to treba ovako tumačiti. Njih ovaj čas ne zanima dakle pretvaranje nekih potraživanja u vlasništvo. Naprosto i ti vlasnički odnosi su dosta složeni jer on je s jedne strane izložen zapadnim bankama, Rusima, ovim PIK obveznicama koje drže američki fondovi, tako da tu ima raznih interesa. Oni se naprosto moraju sjesti i dogovoriti kako će to izgledati. A kad se to sve svede, onda ćemo vidjeti zapravo čije će to biti vlasništvo.
vlasništvo. Što misliš koliko će ostati Todoriću? Jasno je da teško neće je, moći teško ostati mi je sve. Reći. To mi je taj, zaista, ja smatram da naprosto da će Agrokor neće, samim tim što nema upravljanje je irelevantno koliko ćemo ostati. Prema i onome što smo mogli saznati, dakle Todorić je otpisan od Rusa, manje ili više je jasno, Todorić je otpisan od HDZ-a, iz onog što možemo čuti iz obavještenih izvora. To se ne slažem. I od Mosta je, jedan dio ljudi misli da je Todorić, ako ga se pomogne sa kreditima, da će on nastaviti se ponašati. Naravno, ali država njemu i tekako pomaže. Vi imate tu jednu netransparentnu situaciju sa Marićem i sa tom pričom oko poreza. On već danima petlja oko toga, pa da dug nije dospio. Sad su, prema nekim informacijama, su Rusi ipak podmirili neki dug. Tako da... O samom izvješću ovisi Agrokora... Što smatramo, ovisi što tako smatramo po državnom pomoći. I Most ga je opisao. Naravno, ovo što kaže Boris, naravno da im neće dati kredit. Naime, oni nemaju toliko novaca da pokriju te njihove 3 milijarde prema bankama. Ali mislim da HDZ je vrlo netransparentno odradio cijelu priču. Jako se puno priča sad baš o tim scenarijima nakon Todorića, odnosno nakon što se Todorić makne iz upravljanja, i mnogi od njih zapravo uključuju neku varijantu uključivanja države. Bilo kroz to da kao jedan od velikih vjerovnika uđe u proces upravljanja, bilo kroz to da mirovinski fondovi koji drže jako puno dionica u kompanijama Agrokora na neki način preuzmu dio kredita pa onda postanu vlasnici koncerna. Moram reći da sam čula dosta scenarija koji uključuju neku vrstu uključivanja države. Po vama, je li to opravdano? Ja imam iskustvo, dakle imamo nekoliko svježih iskustava sa intervencijom države u pojedine, ne samo ekonomske, nego i kulturne pogone. Imamo intervenciju u HAVC-u koja uopće ne miriše na dobro, i prema svemu sudeći će jedna solidna institucija koja je bila temelj audiovizualne industrije biti u dogledno vrijeme upropaštena. Već su Hasanbegovićeve intervencije zapravo dovele do dramatičnog pada ulaska stranih sredstava temeljem koprodukcija. Imamo intervenciju u Podravci, gdje je jedan vrhunski menadžer koji je ostvario najbolji povijesni rezultat u zadnjih 4 stoljeća maknut da bi na njegovo mjesto bio stavljen čovjek iz... Čak su se dvije partijske frakcije u HDZ-u tukle oko toga koja će... Jasno se razlozi zašto. Da jednog dana imaju čovjeka koji će nazvati i reći treba nam za izbore, treba nam za ovo, treba nam za ono. I treća takva institucija je Hrvatska televizija. Dakle, mi vidimo gdje god država kadrovira po javnom sektoru da to vodi izravno u rasulo. Ta su kadroviranje uvijek bilo loše, ali pod ovom posadom i onom prošlom su i pretprošlom Milanovićevom su katastrofalno. Da, i ne vjerujem da bi, kreditori su dovoljno pametni da ne bi puštali nekog iz države da im tu petlja po upravljanju. Oni naime žele sačuvati svoj novac. U tom smislu će oni tu kompaniju sigurno restrukturirati. Svaki neki ulazak države bi značio nešto skroz suprotno. To bi značilo nastavljanje nekog starog modela koji očito ne funkcionira. Na kraju smo našeg predviđenog vremena za ovu temu. Sasvim sigurno ćemo o Agrokoru razgovarati, jer proces koji sada kreće restrukturiranje Agrokora trajaće u najmanju ruku mjesecima, ako ne i godinama. Ali ono što je vrlo zanimljivo, bilo bi jako, jako zanimljivo i novinarski opsežan posao, ali važan i koristan, rekonstruirati koji su sve ljudi iz Agrokora ulazili u vladu i u politiku, u važne institucije koji se bave tržištem, i onda se nakon mandata vraćali u Agrokor. Što mislite koliko bi ljudi bilo na takvoj listi? Postoji li jedna vlada koja nije imala na ključnim mjestima Todorićeve ljude? Mislim da se jedna vlada mogla dozvoliti takav luksus, tako kažemo, u političkom smislu. Da li je Račanova vlada imala nekog Todorićevog čovjeka? Ne znam. Ne mogu se sad... Mislim, sigurno da je Olgica Spevec i tada bio. Da, ali na razinama do ministara, državnih tajnika i tako dalje je vjerojatno bio cijeli... Deseci ljudi. Prvo bi odradili neki posao u vladi, a onda su kao zasluženo neko mjesto dobivali guverneri, zamjenici. Bilo bi dobro napraviti analizu. Pa guverner se vratio, da. Da, apsolutno bi bilo dobro napraviti tu analizu. Samo ostaje uvijek pitanje jesu li svi ti pametni ljudi, kako bi rekla, nisu zapravo toliki stručnjaci ako se kompaniji dogodilo što se dogodilo, ili naprosto vlasnik nije htio slušati savjeti stručnjaka. Ali očito da ostaje jedna misterija. Dakle, kako je upravljeno kompanijom? I Rusi su bili zaprepašteni, kako sad na jedan put to, otkud. Onda je dakle poslana ta kuća koja treba napraviti dubinsku studiju. Dakle, tu se nešto očito zbivalo što nije baš
kako bih rekao, razumljivo za kompaniju te veličine. Sa ne znam, 28.000 ljudi u Hrvatskoj, pa sve pa još tisućama po regiji, kompanija je morala imati međunarodni menadžment i mislim, u velikom mjeru neovisno od vlasništva. Da, kriza upravljanja je evidentna, čim je to ono što prvo traže vjerovnici, a to je da zapravo sadašnja uprava ode. Hvala vam puno što smo razgovarali o ovoj temi. Idemo na kratku stanku, pa se vraćamo ponovo u studiju. Hrvatski gospodarski model, tako zaštitnički raspoložen prema Todoriću, sasvim drukčiji odnosima prema malim poduzetnicima. U točki na tjedan o tome progovara IT poduzetnik Josip Almaši, koji je doslovno drugi dan nakon intervjua u TNT-u poslovanje i obitelj preselio u Irsku. Sedam loših godina trebalo bi biti iza Hrvatske. Nakon duboke krize u kojoj su svijet, Europa i Hrvatska zaronili 2008. godine, hrvatsko gospodarstvo od lani bilježi konačno i neke pozitivne rezultate. O tome čeka li sada Hrvatsku barem sedam dobrih godina ili su nove nevolje već iza vrata, uskoro razgovaramo s predsjednikom Hrvatske gospodarske komore Lukom Burilovićem. No prije tog intervjua jedna, nažalost, vrlo uobičajena priča iz Hrvatske. Moj gost danas je poduzetnik Josip Almaši. Danas hrvatski poduzetnik, a sutra, od sutra, doslovno od sutra, od ponedjeljka, i irski poduzetnik. Gospodine Almaši, dobar vam dan prije svega. Doslovno od sutra selite život i poslovanje u Irsku, u Dublin. Zašto ste se odlučili za to? Po poslovanju sam već dijelom i preselio. Firma mi je osnovana, platni promet osiguran i tako dalje. Zašto? Pa ovdje vam je... Mislim, porezno opterećenje je nenormalno. Porezi se plaćaju unaprijed, PDV se plaća prije nego što je dodana vrijednost nastala, porezna dobit. Pa onda još malo poreza na dobit unaprijed, znate, i tako. Mislim, jednostavno ne može firma rasti uz tolika porezna davanja. Jel? Čime se bavite? Vi ovdje već imate tvrtku, jel? Pa imam, da. Uglavnom, recimo, informatičkim uslugama i prodajom roba i usluga vezanih na informatiku. Mm-hmm. To ako ste čuli za Arduino, Raspberry Pi i te stvari, open source elektronika, RepRap 3D printeri, tu smo u stvari vodeći i podrška svim tehno startupima u gradu i regiji. Znači, imate ovdje biznis, ali ipak ste odlučili zapravo preseliti. Za vama ide i čitava obitelj. Moja obitelj ide, da. Moja firma i radnici ostaju i nadamo se da sad kako ćemo to preseliti, taj dio poslovanja, ali vjerojatno će dobit otići u Irsku, znate, jer jednostavno ne može firma rasti uz ovolika davanja. Ne možemo vlastita sredstva, ne možemo reinvestirati. Da, ovdje je zapravo prije nekoliko mjeseci ukinuta i ta jedna olakšica koja je postojala na reinvestiranje. Je li to jedan od motiva? Ma ne, to je bila tako pokazna olakšica nikakva. U stvari, u toj poslovnoj terminologiji računovodstveno ja pričam o zadržanoj dobiti, a ne o reinvestiranoj dobiti koja uvećava osnivački kapital firme. Uh-huh. O tome se radi. Pazite, to je dobit firme. Koja se dalje investira u razvoj poslovanja, bilo da se kupuju robe, kupuju usluge, da li se plaćaju plaće, tako dalje. Ne. Što očekujete u tom smislu u Irskoj da će biti bolje? Porezna dobit 0% 3 godine. Nakon toga 12,5%, ako prijavite patent, 6,25%. Evo, konkretno, jel? PDV... Znači, vaša je nekakva procjena da biste tamo zarađivali koliko više u postotku? Zarađivali? Pa nekih 60%. Ovdje nam je porezno opterećenje 65%. U Irskoj znači prve tri godine u stvari 23%. Da, razlika je ogromna zapravo. Međutim, vi selite i čitavu obitelj, imate dvoje djece, ako sam dobro shvatila. Zašto? Pa evo, zašto? Odrasti u bijedi nikom nije zabavno. Sad, iako sam ja kao uspješan poduzetnik, ta bijeda je ovdje sve prisutna, mislim, koliko je, to je milion ljudi je ostalo bez svojih primanja i tako dalje. Ne? A da ne kažem, hrvatsko školstvo nije obrazovanje, nego indoktrinacija. Ja jednostavno ne želim da tu moja djeca, ne znam, prolaze koje kakve indoktrinacije. Želim da se obrazuju, da uče i razvijaju. Ne? Znači, zapravo mi je u planu ostati tamo? Da, definitivno. Preseliti se, živjeti baš, ostati tamo i uzgajati male Irce.
Uskrat, mali Iris. Pa, nažalost. Nasmijala sam se, iako priča uopće nije smiješna. Kad bi morali u jednu rečenicu sažet zašto odlazim iz Hrvatske u tom smislu poslovnih problema, šta bi bio taj problem broj jedan ili number one od sutra? Pa ja ne znam, problema je toliko da jednostavno ne mogu ih pobrojati, da ih nabrajam do sutra, razumijete? Ja nelikvidnost? Jednu rečenicu. Nelikvidnost nam je manji problem. Mi smo nelikvidnost riješili naplatom unaprijed. Plati, cash and carry, jel? Samo što ne radimo s cashom nego bankovnim računima. Jel? Uh-huh. Birokracija? Pa birokracija definitivno. To isto ima toliko gluposti, porezna uprava i njihove, ne znam, mislim. Recimo, puno je ovih dana u fokusu priča o Agrokoru, o Ivici Todoriću. Imate li vi dojam da ste imali isti tretman od državnih institucija, porezne uprave? Evo i Hrvatske gospodarske komore, stiže nam njihov šef u svom poslovanju. Da ste imali istu potporu kao i čovjek koji je sada u ogromnim problemima? Pa ja nisam primijetio da Hrvatska gospodarska komora postoji. Osim da im ne moram plaćati svaki mjesec tu neku članarinu. Jel? Sa Agrokorom sam čak nešto i poslovao. Evo, koliko znam, rekorder je Konzum sa 2 godine neplaćanja računa. Znate. 2 godine vam Konzum nije platio? Da. Isti tretman. Pa... Kako ste se vi postavili prema tome? Pa evo, piši kući propalo, mislim, šta reći. Otpisali ste taj dug? Ne. Ne, ali jednostavno nema smisla tražiti naplatu od njih. To je nepisano pravilo, jel? Zašto recimo ljudi ne blokiraju Todorića kad im ne plati? Dobro pitanje. Što zato što kontrolira, mislim, toliko firmi da ako blokirate Konzum, nećete više moći raditi sa Jamnicom, znate, sve je povezano, premoćan je, znači, da bi mu se iko usudio zamjeriti. Dobro. U svakom slučaju, dakle, vaša su očekivanja od Irske velika. Pretpostavljam da ste sve proučili dobro kad ste selili tamo. Imate li već tamo neku društvenu zajednicu? Mnogi se vraćaju jer se ne uspijevaju uklopiti. Pa, nemam nikakvu konkretnu društvenu zajednicu. Vjerujem da ću je... Pa evo, kao i ovdje, kad su djeca krenula u vrtić, onda upoznate 100 nekih roditelja i sa nekima se skompate. Tako to ide. Tako isto i na poslu, znači s nekim se jednostavno se skompate sa ljudima koji su vam bliski po svjetonazoru, po interesima, po ukusima. Gospodine Almaši, iskreno žao mi je što jedan čovjek koji je očito htio raditi i poslovati u Hrvatskoj mora sa obitelji otići. Nadam se da ćete barem izlaziti na izbore kao hrvatska dijaspora. Glasovi hrvatske dijaspore se u hrvatskoj politici nekad cijene puno više nego li glasovi i stavovi onih koji ovdje ostaju. Želim vam u svakom slučaju puno sreće i hvala vam što ste bili gost Točke na tjedan. Hvala vam. O problemima Agrokora razgovarali smo i s predsjednikom Hrvatske gospodarske komore Lukom Burilovićem. Koliko bi upravo taj slabašan oporavak gospodarstva i slabašan rast mogla ugroziti ova priča s Agrokorom? Pa u svakom slučaju, da s obzirom na veličinu tvrtke Agrokor, da je to jedna od najvećih tvrtki jugoistočne i srednje Europe, da ona u Hrvatskoj uzima oko 30% tržišta trgovine, dakle da je jedan od najvećih investitora u poljoprivrednu i prehrambenu industriju, da direktno zapošljava 35.000 ljudi, da indirektno što članova obitelji, što dobavljača i svih ostalih, da se može to još dva put toliko govoriti, dakle, o velikom broju ljudi. Naravno da bi u slučaju nekih negativnih implikacija to znatno utjecalo na hrvatsko gospodarstvo. Međutim, jesi se radila neka procjena koliko bi recimo pao BDP da stvarno dođe do najcrnjeg scenarija? Pa nije. Ja ne želim licitirati sa brojkama, međutim, vjerujte mi da se rješenje traži i rješenje će se sigurno naći. Upravo povezano i sa ovom pričom, s ovim poduzetnikom o kojem smo pričali, Agrokor ima uvijek poseban tretman države, poseban tretman institucija. Često se naglašava kako Agrokor zapošljava jako puno ljudi, utječe na jako puno sudbina. Međutim, je činjenica da u Hrvatskoj zapravo najviše ljudi, preko 580.000, zapošljavaju mali poduzetnici, obrtnici. Zašto oni nemaju isti tretman kao Ivica Todorić? Pa ja ne znam da li je on imao poseban tretman. Evo, iz zadnjih izjava ministra financija navodno da
ta dugovanja nisu bila ona koja su se provlačila kroz medije. Na kraju krajeva priopćenje Agrokora je neki dan, jučer, prekjučer bilo da obveza prema državi poreznih nema. Dakle, ne znam da li su imali poseban tretman. Međutim, gledajte, svaka ozbiljna država mora voditi brigu i Ustavom je tako zagarantirano podjednako svima, ali ne možemo zanemariti tvrtke koje, od kojih ovisi, ne znam, u jednom trenutku 100.000 radnih mjesta. Dakle, govorimo direktno i indirektno i velik broj obitelji. Dakle, pred Ustavom smo svi jednaki i slažem se da bi tretman trebao biti isti prema svima. Još samo jedno na kraju pitanje o Agrokoru. Dugo ste i u menadžmentu, dugo sad već vodite i HGK. Ivica Todorić, plus ili minus po vama, kao utjecaj na hrvatsko gospodarstvo? Kada govorimo o Agrokoru, svakako sve ove godine plus. Dakle, ja ne bih želio ulaziti vezano za gospodina Todorića. Međutim, činjenica je da je on za ovih 25 ili nešto više godina napravio jednu respektabilnu tvrtku. Što se sad događa? Dakle, nakon ovih godina krize vjerojatno je došlo do određenih poremećaja i u sustavu upravljanja, krize menadžmenta, naravno pod utjecajem visokih kredita koje je on uzimao i širio se, stvarao investicije, a dijelom, nažalost, ti krediti su bili i visoke kamate zbog toga što je država imala takav rejting. Da li dijelom zbog, kažem, preinvestiranja, došlo je do ovih problema. Mislim da sada prije svega treba se fokusirati, ja vjerujem da to uprava i čini, na isplatu obveza prema dobavljačima, da se ne izgubi prema njima, dakle da dobavljači ne izgube povjerenje prema ovom velikom koncernu. Dakle, isplata dospjelih dugova dobavljačima, refinanciranje obveza koje do sada imaju i naravno restrukturiranje. Kako će to završiti u smislu vlasničkom dijelu, financijskom, to ćemo na kraju vidjeti. Je li ovaj slučaj Agrokor zapravo jedan poučak za hrvatsko gospodarstvo da se možda ne bi smjela dozvoliti niti takva koncentracija, a pogotovo ne kršenje zakona kad je riječ o rokovima plaćanja? Jer mi smo zapravo sad u najvećem problemu zbog dobavljača kojima nije plaćano neko dugo vrijeme, obveze Agrokora prema njima iznose čak 16 milijarda kuna. Pa, slažem se, o tome treba voditi brigu. Međutim, ja ću vas podsjetiti da to nije slučaj samo u Hrvatskoj, ali da je možda percepcija da u Hrvatskoj ovisi gospodarstvo o tim velikima. Ne, ono najviše ovisi, sami ste rekli, po broju zaposlenih, o malom i srednjem poduzetništvu i mislim da njima isto također treba dati puno više pozornosti. Instaliraj se besplatno. Mi smo opravdali kvalitetu usluge i cijenu. Od sada najatraktivnije pakete potraži u novoj Total TV ponudi. Gledajte najbolje sportske sadržaje bez dodatne nadoplate. Pratite najnovije serije i blockbustere. Ne propustite omiljenu zabavu za najmlađe. Instaliraj se i ti i postani dio Total TV platforme. Svoj Total TV paket zatraži pozivom na broj 0800 97 00. Story, najčitaniji celebrity magazin slavi 15. rođendan. U osvježenom ruhu donosimo nove rubrike, više sadržaja, autorski pristup, vrhunsku produkciju na svim platformama, web, Facebook, Instagram. Budite i vi dio našeg slavlja. Potražite nas na svim prodajnim mjestima te portalu www.story.hr. Nacional, najutjecajniji politički tjednik u Hrvatskoj. Pronađite utorkom na kioscima. Nacional, novine koje mijenjaju Hrvatsku. Nacional, na krilima demokracije.
krajem ožujka više nitko ne može sakriti. Problemi Agrokora prete urušavanjem čitavom hrvatskom gospodarstvu. Agrokor je ponovno tema TNT-a. Naša sljedeća tema, spašavanje poduzetnika Todorića. Nema 15 dana da se vrh vlasti zaklinjao, nećemo spašavati Ivicu Todorića. Međutim, od petka druga priča, piše se zakon za pomoć strateški važnim tvrtkama u problemima. Svaka sličnost s Agrokorom je namjerna. Priča Antonija Zavade. Slično kao i najava vraćanja INE u hrvatsko vlasništvo, objavljena na Badnjak, u petak kasno poslije podne pred kraj radnog vremena, vlada najavljuje i zakon za pomoć sistemski važnim kompanijama koje ne mogu uredno otplaćivati svoje dugove. Svaka sličnost s nedavnim događajima sasvim je slučajna. Želim posebno naglasiti da ovaj zakon ne pripremamo specifično niti za Agrokor, niti za gospodina Ivicu Todorića, no ukoliko bi situacija u Agrokoru to zahtijevala ili u kojoj drugoj kompaniji ove veličine, tada bi se takav zakon mogao primijeniti i na njih. Prijedlog zakona primjenjivao bi se na kompanije prema dva kriterija, na one koje imaju više od milijardu eura duga, te na one koje zapošljavaju više od 8000 zaposlenika, bilo samostalno ili kao grupa. U toj drugoj kategoriji samo je jedna i najveća privatna, Konzum. Uz njega su još HEP, Hrvatska pošta i Zagrebački holding. Daj Bog da nas Dalićka spašava u gradu, jer onda ja ne bi radio svoj posao uz dužno štovanje prema potpredsjednici vlade. Kada bi ona počela spašavati Zagrebački holding, onda bi mi morali kupiti prnje iz grada Zagreba. Dok se ja na čelu grada Zagreba, to gospođa Dalić neće trebati. Ali da li će ona druge spašavati koga, a na ono što je odgovorna, ja želim puno sreće na tom putu. I Bandiću je jasno što čeka vladu i premijera koji iz Rima objašnjava pripremu zakonskog okvira u kojem bi država u slučaju potrebe potaknula tri stvari. Jedan je prvo likvidnost kompanije, dva cjelovit plan njenog restrukturiranja i tri njena dugoročna održivost. Za to postoje vrlo kvalitetne i korisne sugestije onih zemalja koje su susrele sa u određenom vremenu velikim kompanijama koje su bile u određenim poteškoćama. Šta ste ga već nazvali Lex Todorić? Možda je ljepši Lex Agrokor. Najveće oporbene stranke žele da u ovoj krizi država bude partner, ali crtu su jasno povukli. Da li to znači da će porezni obveznici, ako država preuzme dominantnu ulogu, plaćati cash flow ili plaćati tekuću likvidnost Agrokora? Ako je nekome palo na pamet da država i vlada imenuje upravu i da upravlja, a da onda građani Hrvatske vraćaju dugove nastali u Agrokoru, to se neće dogoditi. To u Saboru neće proći. Država ovdje mora biti aktivna, ali mora imati partnerski odnos sa drugim vjerovnicima. To je glavna mana. Dakle, to ne prolazi. No za čelnika HSS-a ne prolazi niti ovakav angažman države. Što bi trebala napraviti? To je privatno poduzeće. Da li smo mi još uvijek u socijalizmu da bi se vlada trebala brinuti za velike koncerne? Dakle, to je privatno poduzeće. Nažalost, nastalo privatizacijskom pljačkom. Osim žestokih optužbi, političari pozivaju Ivicu Todorića da se konačno obrati javnosti i objasni u kakvoj je situaciji Agrokor, te kako misli riješiti problem koji brine cijelu zemlju. On pak o svemu i dalje šuti. Antonio Zavada, N1 Zagreb. Zapravo ono što je meni fascinantno u čitavoj ovoj priči je da Ivica Todorić cijelo ovo vrijeme ništa ne govori. Potpuno ništa. Nije mi jasno da čovjek koji je godinama stvarao jedno ogromno, ogromno poslovno carstvo i zapravo drmao nebom i zemljom u ovoj državi, ne shvaća koliko je to štetno za njegovu kompaniju. Zašto bi govorio? Pa on je državni prijatelj broj jedan od još Tuđmanove ideje o 200 bogatih obitelji. Vlada govori za njega. Potpredsjednica vlade Dalić je, kao što je kolega Zavada u prilogu uvodno primijetio, sve dakle te dramatične najave idu petkom poslije podne, tako i Lex Gazda, ja bih ga nazvala Lex Gazda, je najavljen u petak poslije podne. Ne znamo sadržaj za sada toga zakona, ali je jasno da je pisan isključivo za Todorića i njegov spas. To je dano je obrazloženje da je riječ o
pomoći tvrtkama koje su od sistemske važnosti za gospodarstvo i za financije ili koji su da se spriječi taj sistemski rizik za gospodarstvo i financije, što je u redu, treba spašavati tih 60 tisuća radnih mjesta koji jesu. Zapravo je pola od toga u Hrvatskoj, ostalo je po regiji. Ostalo je, da. Vidim da se i Aleksandar Vučić sad preko Putina pokušava uključiti Sberbanke u tu priču, pokušava uskočiti. Međutim, mene zanima zašto tako dramatične presice petkom poslije podne niti premijer, niti nitko od potpredsjednika vlade nije sazvao za još veći sistemski rizik za gospodarstvo i financije, to je recimo 330 tisuća blokiranih i 40 i nešto milijardi kuna duga. To se po meni čini puno veći sistemski rizik za društvo, državu, gospodarstvo, financije. S time da ovih 330 tisuća koji su blokirani su kruha gladni, izbacuju ih iz stanova, izbacuju ih iz kuća. Todorića nitko neće izbaciti iz Kulmerovih dvora, iz hotela u kojem živi, kako je prenamijenio tu svoju kuću. Neće biti kruha gladan, neće ostati bez svojih lovišta i ostalog svega. Dakle, ne vidim zašto bi se tu Todorić oglašavao kad vlada radi za njega kao i sve druge vlade do sada. Osim toga, čak i porezna reforma koja je rađena je in favorem Ivici Todoriću. Išla je prenamjena u poljoprivredu oko 2 milijarde kuna što se uzelo turizmu i u ugostiteljstvu. A znamo da je on prvi poljoprivrednik u državi i da on dobiva najviše državnih poticaja. Prema tome, zašto bi čovjek radio i rade drugi za njega? Činjenica, međutim, da je njegova tvrtka sada u velikim problemima i vjerojatno je da je prije predstavio nekakav plan za spas, ako ga ima uopće, možda mogao spriječiti ono za poronuće dionica njegovih tvrtki koje se dogodilo na burzi. Međutim, ono što sam htjela pitati je, dakle, koliko je prozirna zapravo ova vladina priča da to nije samo za Todorića, da je to jednostavno neki model koji bi trebao pomoći svim strateškim tvrtkama. Pitam to zato što je iz kriterija koji su postavljeni u tom zakonu, zapravo jasno da ih od privatnih tvrtki ispunjava isključivo Agrokor. Ma jasno je da je to pisan zakon u ovom trenutku samo isključivo zbog problema u kojima se našao Agrokor, odnosno vlasnik Agrokora Ivica Todorić. Ja sam skeptičan prema tom, ajmo reći, konačnom rješenju kakav god bude predstavljen, jer za takvo da dobijete podršku da to uspije cijeli taj proces. Svi trebaju vjerovati u vladine namjere iskreno i svi trebaju vjerovati u taj zakonski okvir. U to trebaju vjerovati i radnici koji rade za 2000, 3000 kuna, tamo najlošije plaćeni poslovi, pa i onaj viši menadžment. U to trebaju vjerovati i banke koje su kreditirale firmu za koju znaju da je malten na rubu propasti, odnosno da više neće moći ili veliki rizik da neće moći otplaćivati te visoke kamate. U to trebaju vjerovati dobavljači. U to treba vjerovati zapravo cijelo društvo. Ja sam prvi skeptičan. Ja zaista ne vjerujem ovoj vladi kad radi to, zato što ne vjerujem da radi iskreno i u dobroj vjeri taj zakonski okvir i za sad ne znamo naravno ni sve detalje, ali nemaju moje povjerenje. Ja ne znam, nisam za sada vidio da to je friško. Baš bih volio vidjeti recimo u sljedećim nekim anketama, onim redovnim koje se provode, kada se ispituju preferencije prema određenim potezima. Prema potezima vlade i tako dalje, da recimo se postavi pitanje vjerujete li, najjednostavnije pitanje, da li vjerujete u vladine namjene, odnosno vladin plan za spas Agrokora, baš me zanima što bi ljudi odgovorili. Vrlo je zanimljivo, opekli se 100 puta u toj. Vrlo je zanimljivo da otkad je krenula ova priča s Agrokorom, je zapravo prema posljednjem istraživanju Crobarometar, koje je jučer objavila Nova TV, se okrenuo trend potpore vlade. Znači, u mjesecu veljači više ljudi vjerovalo u to da vlada vodi zemlju u dobrom smjeru. Danas je taj trend preokrenut. Više je onih koji vjeruju da vlada ide u krivom smjeru, vodi zemlju u krivom smjeru, nego u pozitivnom. Koliko to ima veze s ovom pričom ili ne vidim ni jedan drugi razlog
veći niti jednu drugu vladinu politiku koja bi mogla na taj način iritirati birače. Međutim, kad je riječ o Agrokoru, ja se ne bih složila s tobom da svi ovi ljudi koji su povezani s Agrokorom neće povjerovati Ivicu Todorića. Odnosno, ne radi se o vjere, radi se o jednoj vrsti ucjene. Agrokor je prevelik, previše novca duguje i bankama i dobavljačima da bi oni jednostavno sad pristali na propast Agrokora i odustali, digli ruke od Agrokora, ali to znači zapravo ogromne probleme, pa za velik dobar dio njih, pogotovo kad je riječ o manjim dobavljačima, i propast. Sutra Ivica Todorić ima planiran sastanak s dobavljačima. Misliš li ti, Sandra, da će mu oni na kraju ukazati povjerenje i da će odustati od eventualnih blokada? Pa, dobavljači su ucijenjeni svojom egzistencijom. Oni će morati pokušati postići kakav takav dogovor. Međutim, mene cijela ova priča s Ivicom Todorićem podsjeća na priču s Miroslavom Kutlom 90-ih. Samo ovo je jedna sofisticiranija verzija, upgrade-ana, recimo Kutle 2.0 bi sad nazvala Todorića. Znamo, više od 200 poduzeća je propalo pod Kutlom. On je i pod sudskim procesima i tako dalje. Ne znamo kako će se završiti ovo sve skupa s Todorićem. Velim, jer ne znamo uopće još sadržaj ni tog Lex Gazda, niti znamo što će vlada u njemu predložiti. Da, ono što znamo je svakako da su, dakle, ti kriteriji o kojima smo govorili, da je tvrtka zapošljava više od 8000 ljudi i da je taj dug veći od milijarde eura, dakle negdje oko nešto manje od 8 milijarda kuna. Prema tome, dakle, od privatnih tvrtki samo Agrokor. Međutim, neke počelo se raspravljati o tome da li se taj zakon odnosi samo na privatne tvrtke ili i na javna poduzeća kojih ima te veličine. Kao što smo čuli u prilogu, to je između ostalog Zagrebački holding, INA je negdje tu blizu. Međutim, kad je riječ o javnim tvrtkama kao što je Zagrebački holding ili HEP koji ima toliko ljudi, gradovi i vlada imaju... Oni već imaju suvlasništvo u tome. Ne suvlasništvo, oni su praktički vlasnici. Da. Oni mogu bilo kojem trenutku utjecati na vlasnike tvrtke i dužni su voditi računa o njima. Znači, ovaj zakon se na njih nema smisla da se odnosi. Ne, tu treba biti, mislim, ne znam zašto uopće se pravimo i bedasti. Je, to je napisano zbog... Ja ne kažem da se taj zakon nije trebao. Vjerojatno je. Vjerojatno je došao do takve situacije teške u Agrokoru da je potrebno i ovakva ekstremna rješenja. I u redu je to. Nek se napiše zakon za spas Agrokora, svih njegovih dobavljača i svih radnika. Super. Ali ja vam zašto to kažem? Zato što povjerenje da je bitno. Ljudi ne vjeruju... I to baš da vraga se dogodi s Agrokorom, koji je nekako, kako da velim, sinonim za sve ono što se događalo 90. kako su nastali prvi tajkuni. On je baš onako, kako da kažem, nije samo vlasnik Agrokora, on je metafora za cijelo to vrijeme nekako. I sad se baš dogodi na Agrokoru to da država mora spašavati na ovaj jedan tako, kako da kažem, tako jasan i nedvosmislen način pišući zakon koji se odnosi samo i isključivo na jednu tvrtku. I ja zato kažem da uspjeh ili neuspjeh će po meni najviše ovisiti o tome da li će taj zakon vlada uspjeti prodati svima na način da oni kažu da ovaj zakon je pošten, dobar i on ima šanse da uspije. Ako se to neće dogoditi, ja nisam siguran da će se ostvariti cilj za koji za ove ljudi koji pišu zakon misle da ga, odnosno što planira ostvariti. Ovdje se radi i o povjerenju. Vi morate i građanima objasniti zašto pišete jedan zakon samo za jednu tvrtku. Da, apsolutno će biti vrlo zanimljivo vidjeti. Do prije desetak dana govorilo se da u svim scenarijima za spas Agrokora niti dobavljači, niti država, niti niko od dionika ne vidi više Ivicu Todorića. Međutim, sad se o tome prestalo pričati i upravo suprotno, postavlja se teza da oni zapravo ne traže niti vjerovnici odlazak Ivice Todorića. Stoga ćemo vidjeti kada vlada izađe sa konkretnim predlogom zakona, spašava li se tu zapravo dobavljači i vjerovnike ili samog gazdu.
Država je odlučila donijeti poseban zakon za spašavanje sistemski važnih tvrtki. Zakon u javnosti odmah dobiva nepopularan naziv Lex Agrokor. Predsjednik Sabora Božo Petrov podiže i kaznenu prijavu protiv Ivice Todorića i članova uprave Agrokora zbog sumnje na lažiranje financijskih izvješća. Jesu li dani Ivice Todorića na čelu Agrokora odbrojani? Upravo se o tom pregovara danima. Na zagrebačkom Žitnjaku u prostorijama tvrtke Alka dobavljači su razgovarali o rokovima plaćanja i pravu prvenstva naplate. Žele deblokirati Agrokorove tvrtke što prije. Deblokada računa nije moguća dok se ne dobije na neki način pomoć države koja je regulator. Mi to ne možemo silom napraviti. Mora biti zakonski okvir napravljen na način da omogući to. Mi se nadamo da će od strane vlade isto to biti hitno poduzeto kako bi se što prije normalizirali novčani tokovi. U isto vrijeme kreditori su usuglašavali zadnje detalje oko standstill aranžmana. Ono što zapravo banke velike vjerovnici žele napraviti, u ponedjeljak žele pozvati sve ostale male banke i faktoring društva da također svi pristupe standstill aranžmanu. Bitno je da ovom svi budemo zajedno, također i kolega Budimir moraju vidjeti sa manjim dobavljačima, također da oni svi budu u istom brodu da plovimo. I da podržimo kompaniju, da se napravimo prvi kvalitetan plan restrukturiranja i da kompanija može i dalje operativno raditi. Potpisivanje tog ugovora značilo bi zamrzavanje postojećih kredita, osiguravanje novog priljeva novca i postavljanje novih ljudi u upravu. Takav scenarij dobar je i za radnike zaposlene u Agrokorovim tvrtkama. To je nešto što bi trebalo biti dobro za naše zaposlenike jer se očekuje deblokada računa tvrtki i nastavak poslovanja što je najbitnije za njih, kako za dobavljače, tako i za radnike zaposlene u koncernu. 15. bi radnici trebali dobiti svoje plaće, stoga su sindikati zabrinuti, no ne vjeruju da bi se u sklopu restrukturiranja mogao i rezati broj radnika. Mislim da unutar sustava Agrokora nema potrebe. U svim tvrtkama u nekoliko navrata je provedeno restrukturiranje i po pitanju proizvodnih radnika stvarno mislim da ih ima optimalan broj i da tu nema potrebe za dodatnim smanjivanjem radnika. Ako će biti nekakvih promjena i rezanja, vjerovatno će se to odnositi na menadžment i na uprave tvrtke. A država je pripremila plan B. Pred saborskim zastupnicima je u srijedu Lex Agrokor. Predsjednik SDP-a sumnja da bi zakon mogao riješiti probleme. Za sada ne vidimo na koji način ovaj zakon daje garanciju da će dobavljači naplatiti svoja potraživanja i da će radnici u tvrtkama dobavljača i u tvrtkama Agrokora biti zaštićeni. Na vladi je odgovornost. Marić je dugo vremena znao kakva je situacija u Agrokoru i nije mi jasno da nije znao što se iza brda valja. Mostovci pak poručuju da vjeruju Zdravku Mariću. Zakon o zaštiti sistemskih tvrtki je tvrde tek sigurnosna mreža i hvale se kaznenom prijavom koju je protiv Todorića podnio Božo Petrov. Petrov je na temelju informacija koje su se pojavile u medijima učinio za mene jedan jako hrabar potez koji mnogi ne bi učinili. Nemojte zaboraviti da taj gospodin Todorić je se mnogo reklamirao u većini hrvatskih medija, dao velike novce i da će sigurno Božo Petrov zbog ovog poteza biti jako udaran i u medijima i u dijelu javnosti. Kao znak političke hrabrosti Grmoja ističe i da je cjelokupno vodstvo Mosta jedino od svih političkih opcija išlo gledati film Gazda. Tina Kosor Giljević, N1, Zagreb. Državno odvjetništvo potvrdilo je primitak kaznene prijave Bože Petrova. Postupit će, poručuju, kao i uvijek u skladu sa zakonom. No ni sam Petrov nije objasnio zašto točno tereti Todorića. Što se tiče kaznene prijave, pone meni usput, na to jesam nešto što sam i priopćio sada i predsjedniku vlade. Zbog čega kaznena prijava? Što se tiče gospodina Todorića, mislim da ono što se već se izašlo u medijima je nešto što sigurno pobuđuje sumnje. Pa ako je gospodin Todorić čisti sve u redu, neka institucija obavi svoj posao. Ako nije,
a ako nije, onda će se institucije baviti. Očito je riječ o sumnji u kazneno djelo lažiranja financijskih izvješća. Petrov tvrdi da je prijavu podnio ne kao predsjednik Sabora, nego obični građanin. Krajnje neobično, primjećuje i poznati odvjetnik. Podnošenje kaznene prijave u takvoj situaciji ne bi smjelo biti usputno. Ta kaznena prijava bi trebala biti obrazložena, trebala bi u njoj detaljno biti navedeno što je. Ja se ipak nadam da nije bilo sve na toj izjavi podpredsjednika Ruske banke, koja je na koncu konca kasnije u značajnom dijelu ublažena i ispravljena. Ulaziti u razloge za takav potez nije htio ni premijer Plenković. Nisam imao nikakvih informacija o tom potezu. Vjerujem da je on to uvodio iz nekih svojih razloga prije kao građanin nego predsjednik Hrvatskog sabora. Mislim, je li to pravi potez? To je njegov potez. Dok je za oporbu to čisti populizam. Božo Petrov mora shvatiti da je predsjednik sabora. Ne može se ponašati na način danas prijaviš gazdu, a sutra spašavaš gazdu. Prema tome, politika nije bacanje dimne zavjese. Skreni lijevo da bi sutra mogao napraviti desno. To je populizam. Prema tome, sasvim sigurno, predsjednik sabora mora objasniti, niti je posao predsjednika sabora da piše prijave, ali predsjednik sabora mora naravno objasniti što sve iza toga stoji. Kaznena prijava za Todorića zagrijala je i sabornicu. Što se tiče kaznene prijave gospodina Petrova protiv gospodina Todorića, ok, ali pitam gdje je kaznena prijava za gospodina Marića i pet drugih ministara koji sjede u Hrvatskoj banci za obnovu i razvoj. Sjetimo se, HBOR je odobrio onaj božićni kredit gospodinu Todoriću, znajući kakvo je stanje, znajući da se krše zakoni, znajući da neće moći vratiti. Znači, Most koji je podnio prijavu protiv gospodina Todorića uprave Agrokora, očito ima informacije koja su se kaznena djela dešavala i tražimo od gospodina Orepića, ministra policije, da izvijesti hrvatsku javnost kakva su se kaznena djela dešavala u toj tvrtci. Da ovo nije napravio Bože Petrov kao osoba, ja bi osobno napravio prema Ivici Todoriću i upravi. On prijavljuje Agrokor, a podržava Marića. 5 minuta ste imali, gospodine Bulj, da kažete da li podržavate Marića ili ne podržavate. Ni ja niste rekli o tome. Dok oporba traži njegovu odgovornost, ministar financija brani se od optužbi. Odbacujem sve te dosta gnusne, a zapravo u potpunosti neutemeljene insinuacije. U mom djelokrugu odgovornosti, dok sam bio zaposlenik Agrokora, nije bila izrada financijskih izvještaja. Marić poručuje kako neće zbog toga dati ostavku. Tina Kosor Giljević, N1, Zagreb. I dok veliki dobavljači danonoćno sastanče s bankarima i vladom, mali dobavljači progovaraju TNT-u. Strahuju da će ostati isključeni. O skrivenim namjerama koje stoje iza donošenja posebnog zakona za Todorića progovara sudac Trgovačkog suda u Zagrebu, Mislav Kolakušić. U točku na tjedan vraćamo se na temu Agrokor. Među tisućama onih koji strepe kako će se razviti situacija u koncernu Agrokor, osim samih zaposlenika, svakako su i mali dobavljači. Njihove sudbine ovise o tome hoće li im i u kojem roku posrnulo poslovno carstvo moći isplatiti ogromna dugovanja. Podsjetimo, prema posljednjim podacima koje je objavio sam Agrokor u rujnu 2016. godine, ona su veća od 16 milijarda kuna. Na telefonskoj vezi ovog trenutka bi trebala imati gospodina Andriju Carića iz poljoprivredne zadruge Svirče na Hvaru. Gospodine Cariću, čujemo li se? Čujemo. Strahuju li zadrugari na Hvaru, ljudi koji vam isporučuju i grožđe i vino i sve što proizvodite tu, strahuju li od ove situacije da ako prestane, ako se nastavi blokada tih tvrtki, da onda neće biti dalje tog biznisa, da nećete imati gdje plasirati svoje proizvode? Pazite, ima tu dosta malih proizvođača koji također direktno daju Konzumu, koji se nisu od prošle sezone naplatili, već im se nude kompenzacije. Ja o tome ne bi, to je u stvari njihov problem. Međutim, evo ja sam baš bio prošli tjedan u Zagrebu, pa sam pogledao u Konzum trgovinama gdje sam gledao 90% vina koje su na polici, to su samo njihova vina. Uh-huh.
Imate li informacije, dakle, nije Hvar prevelik, nije to Velika Britanija. Jesu li ljudi onda u strahu od toga da ili neće imati više gdje plasirati svoje proizvode ako ova kriza potraje ili da im to neće biti plaćeno? Ma, što se tiče tih sitnih proizvođača ili naših kooperanata, mislim da problema neće biti jer direktno niko ne radi sa njima. Međutim, ako ne bude se to plasiralo u Konzum, plasirat će se u neke druge lance, kao da je to uopće bitno kako se taj lanac zove. Meni to apsolutno nije važno da li je to Konzum, da li je to neka druga firma koja ona u redu plaća i svoje obaveze na vrijeme rješava. Gospodine Cariću, recite. Da. Ma, međutim, mislim, niko ne vodi računa o nama malim proizvođačima, malim dobavljačima. Primjer, mi imamo preko 200 kooperanata. O tome niko ne vodi računa, već se vodi računa o velikim tvrtkama. E, zato smo vas zvali u Točku na tjedan, upravo zato da pružimo prostor i malim dobavljačima i njihovim strahovima. Bojite li se vi da će ti mali dobavljači na neki način u ovim pregovorima koji se sad vode i o naplati i o tome kako će se raspodijeliti onda budući utjecaj u post-Todorićevskoj eri u Agrokoru, da će oni ostati izostavljeni, da njihovi interesi neće biti zastupljeni? A čujete, mnoge male proizvođači, male tvrtke će propada kao što su do sada propadali. Bez nekog ključnog rješenja mislim da tu nema velike pomoći. Gospodine Cariću, hvala vam puno što ste se javili u Točku na tjedan. Molim lijepo, hvala. Gost Točke na tjedan je sudac Trgovačkog suda u Zagrebu, Mislav Kolakušić. Dobar vam dan. Dobar dan. Čuli smo sada, vi niste uspjeli čuti, ali evo, razgovarala sam s jednim od sa direktorom poljoprivredne zadruge u Hvaru. Kaže da dosta dobavljača koji direktno svoje proizvode daju Konzumu i daju Agrokoru, sada nekako strahuje od toga da će biti izostavljeni u ovim dogovorima koji kreću. Zvala sam vas da razgovaramo upravo o toj situaciji, kako se zapravo pravno regulira situacija kada propada jedan tako veliki koncert. Je li ovo što se sad događa, ovi pregovori koji traju, je li to u skladu sa pravnim ucesima u Hrvatskoj? Pa, Republika Hrvatska ima sada stečajni zakon koji obuhvaća predstečajni postupak i stečajni postupak. Prilikom uvođenja 2012. godine predstečajnog postupka, koji, dakle, to je jedna vrsta prisilne nagodbe, gdje, dakle, veliki ugovaraju i štite svoje pozicije na način da se njima ništa ne otpisuje i tako dalje, stvaraju sebi pogodnije uvjete, ali kako ih oni mogu stvoriti? Mogu ih stvoriti samo isključivo na račun malih. Dakle, velikima ne otpisuje se niti glavnice, niti kamate, dakle, ide dalje naplata potraživanja, dok malim vjerovnicima, dobavljačima se otpisuje obično 70, bilo je primjera, i 90% ukupnog duga. Zašto se to radi? Da se olakša naplata potraživanja velikim. Da li je taj zakon predstečajni imao direktno takvu odredbu? Nije. On je imao samo odredbu da se vjerovnici raspoređuju po različitim skupinama. Prvi prijedlog zakona koji je vlada, dakle, pustila u javnost, imao je direktnu odredbu kojem se povjereniku omogućavalo da različito tretira vjerovnike. I to je upravo to. Dakle, veliki, određeni, ništa otpisa, mali, tako reći, kompletan otpis. Sada je ta odredba, dakle, nestala. Međutim, ona nije postojala niti u tom zakonu predstečajnom, a znamo što se dogodilo. Uvijek isti scenarij, dakle, velikima sve, a malima mrvice. Lex Todorić, u tom takozvani Lex Todorić, naziv zakona je doista dugačak, postavljanje postupak izvanredne uprave u tvrtkama koje su od sistemskog značaja za Republiku Hrvatsku. Dakle, vlada je usvojila prijedlog na vladi, na sjednici vlade. Vi ste uoči usvajanja tog prijedloga gostovali također na jedan, bili ste izrazito protiv donošenja takvog zakona. Jeste li promijenili mišljenje sad kad ste vidjeli konkretan prijedlog? Je li to išta bolje od onog što se govorilo po novinama da će biti? U globalu, dakle, situacija se nije ništa promijenila. I dalje je to zakon koji je pisan za samo jednu unaprijed poznatu osobu. Sukladno tome, on je protivan Ustavu Republike Hrvatske. Međutim, drago mi je da su prihvaćene brojne primjedbe, zato što
prvi draft tog zakona je bio uistinu katastrofalan. Ko da nijedan pravnik nije vidio te odredbe, to je bilo nešto strašno. Dakle, gdje se direktno propisivalo upravo ove situacije, da izvanredni povjerenik može ovo, može ono, sada je to ublaženo i sada imamo ublažene povrede Ustava Republike Hrvatske, međutim, one i dalje ostaju. I dalje to je zakon za jednu osobu, zato što se i dalje taj zakon, dakle, ne primjenjuje, kao što sam stalno govorim, dakle, na tvrtke u vlasništvu države, u vlasništvu jedinica lokalne samouprave se može konstatirati. Dalje što je? Ponovno sud je i dalje, dakle, nema nikakvog odca. Sud i dalje nije sud. Dakle, sud će donijeti odluku o otvaranju postupka predstečajne na prijedlog dužnika. Donijet će, dakle, vjerovnik. Kada vjerovnik može? Samo ako se suglasi dužnik. Dakle, vjerovnik faktički ga ne može. Dakle, može ga podnijeti samo dužnik. S druge strane, dakle, sud će donijeti odluku o imenovanju povjerenika, izvanrednog povjerenika na prijedlog vlade. Dakle, da on može imenovati nekog drugog. Ako sud ne može samostalno odlučivati, onda on nije sud. I tako dalje, i tako dalje. Međutim, dakle, sad je dana neka mogućnost vjerovničkom vijeću i da sudjeluje u izradi nacrta, nagodbe i tako dalje, dok je prije on imao samo pravo da bude izvješten. U vladi se trude, non stop ponavljaju kako to nije zakon za spas Ivice Todorića. Međutim, je li upravo taj mehanizam po kojem se nikakav postupak ne može pokrenuti bez da sam gazda kompanije kaže da hoće taj postupak, je li to upravo dokaz da je to zapravo upravo zakon tako za spašavanje Ivice upravo Todorića? Tako. Jer kada to ne bi bio zakon za spas jedne pravne osobe, onda bismo mi to hitno povukli iz hitne procedure, otvorili bismo raspravu o tom zakonu kao što je uobičajeno u Republici Hrvatskoj. Mjesec dana bismo raspravljali o svakoj toj odredbi, pravni stručnjaci bi izražavali mišljenja. S obzirom da je to sve izostalo, dakle, sve je jasno. Po vama, koji bi bio pravi postupak u ovakvim situacijama? Koji bi bio pravi regularni postupak da je to no-name tvrtka, ne koncern Ivice Todorića? Dakle, postupanje po postojećem zakonu. Stečaj. Stečaj, predstečaj ili ništa. Dakle, mi ne znamo jesu li ostvareni uvjeti za išta od navedenog. Kako gledate na kaznenu prijavu Bože Petrova državnom odvjetniku zbog sumnje da su izvješća lažirana? U javnosti se na to gleda kao, uglavnom kao populistički potez. Je li on imao obavezu, ako ima neka saznanja, a sudjelovao je na sastancima i sa samim Todorićem, je li imaju obavezu podnijeti takvu kaznenu prijavu? Ukoliko se sastoji, dakle, ukoliko, dakle, utemeljena kaznena prijava na osobnim saznanjima, onda svakako. Međutim, ukoliko je to utemeljeno samo na najavama iz medija i priče o medijama, onda to nije prihvatljivo. Mm-hmm. Još sam se jednu stvar htjela pitati kad je riječ o poreznoj tajni. Je li u ovakvoj situaciji opravdan interes javnosti može biti veći od porezne tajne da se otkrije koliko Ivica Todorić duguje državi? Pitam se to zbog situacije da je do prije nekoliko dana kompanija Agrokor tvrdila da dugovanja ne postoje, da Agrokor neku duguje niti jednu kunu, da bi sada država sjela zadužnicom na račun jedne od Agrokorovih kompanija sa više od 80 milijuna kuna. Postoji li mogućnost da javni interes u ovoj situaciji za kompaniju koja je godinama miljenik svih vlada pobjedi da se tako izrazim poreznu tajnu? Pa mislim da je uopće neprihvatljivo da u općem poreznom zakonu postoji, dakle, odredba kojim poreznom tajnom su i utajeni porezi. Pa to je nevjerojatno. I sad se postavlja pitanje kako je moguće da imamo listu dužnika na kojoj se jedna tvrtka ne nalazi, a onda imamo blokadu računa. Dakle, to su nevjerojatne stvari. To se ne smije događati u jednoj demokratskoj državi, a pogotovo ne u državi demokratskoj okrenutoj tržnoj ekonomiji. Mm-hmm. To je jednostavno. Znači, ako postoji dospjeli dug, onda je Todorić trebao biti na listi dužnika? Pa ne znam da li Todorić. Dakle, svi moraju biti na listi dužnika. Dakle, ne mogu na listu dužnika dolaziti pojedini, a pojedini ne. Dakle, ili ona postoji ili ne postoji. Kako vam također gledate za pravni poredak Republike Hrvatske? Što znači ovakvi ad hoc zakoni koji se donose da bi se spašavalo jednu kompaniju, dok istovremeno imamo problem ovršnog zakona? Pričali smo puno o tome u posljednje dvije emisije u Točki na tjedan. Imamo problem ovršnog zakona za koji čak i Europski sud kaže da je gotovo nevjerojatno da se ljudima ovrhama sjedaju na račune bez ikakvih odluka suda. Da, pa to je uistinu nevjerojatno. Dakle, ovdje govorimo o 330 tisuća, dakle, blokiranih ljudi, znači to zahvaća najmanje milijun građana Republike Hrvatske i ne poduzima se apsolutno
ništa. Dok ovdje imamo dakle, jednu kompaniju iznimno bitnu, ali ako mi samo za nju nešto radimo, onda narušavamo tržišne odnose. A ovdje se ne brinemo za četvrtinu dakle, populacije Republike Hrvatske. To je nešto apsolutno nedopustivo. Što treba napraviti sa ovršnim zakonom? Treba ga odmah staviti izvan snage. Dakle, u cijelosti. To je najbolje. Dakle, odmah u cijelosti dok ne prepišemo neki sustav za koji se odlučimo. Austrijski, slovenski, njemački, bilo koji. Dakle, od slova do slova ga moramo prepisati jer samo sustav koji je cjelina može funkcionirati. Međutim, ja bih se još samo, ako mogu, vratio na dakle, zakon koji je u tijeku postupka. Zašto se meni čini da se inzistira na izvanrednom povjereniku kojeg predlaže, odnosno i bira vlada? Zato što je taj povjerenik, stečajni upravitelj, dakle predstečajni povjerenik, on je ovlašten ući u kompletnu dokumentaciju tvrtke. Dakle, ovdje mi se čini da se želi izbjeći mogućnost da neovisna treća osoba izvrši uvid u poslovnu dokumentaciju te tvrtke. Je li to onda dakle nešto što daje zapravo Ivici Boži Petrovu da sumnja u bilance koje Agrokor javno prikazuje? Pa ja uistinu ne znam s kojim podacima gospodin Petrov raspolaže. Dakle, to stvarno ne znam. Ne mogu ulaziti u to. Ali ono što sam vidio u medijima da se radi o saznanjima iz medija. Dakle, da je kaznena prijava podnesena temeljem saznanja iz medija. Znači, ako bi se pokrenuo postupak, onda bi neka treća neovisna osoba morala napraviti reviziju stanja u Agrokoru. Tako je. Dakle, onda bi sud imenovao dakle, temeljem automatske dodjele, bi imenovao treću osobu koja bi dakle, imala uvid u kompletnu dokumentaciju. S obzirom da ovdje imamo osobu koju bira vlada, čiju plaću određuje vlada, a koji se plaća iz računa tog dužnika, ne znam kako bismo tu neovisnosti mogli razgovarati. Gospodine Kolakušić, hvala vam puno na ovom razgovoru. Definitivno ovaj postupak će trajati mjesecima. Biće još prilike da razgovaramo i o tome kako se odnosi država prema Todoriću, a posebno kako se odnosi doista prema blokiranim građanima. Rekli ste mi u pripremi ovog razgovora da je zapravo danas u Hrvatskoj moguće za jednu lipu nekome ovršiti stan. Upravo tako. Ono što građani Republike nisu svjesni, uvjeren sam da nisu svjesni jer su vrlo indolentni prema tom propisu. Zbog jedne lipe duga svatko od nas može ostati bez stana. I to vrlo jednostavno. Samo nas mreća spašava od toga. U Republici Hrvatskoj ne postoji niti jedan propis koji bi zabranio vjerovniku da radi jedne lipe duga vama ovrši stan. S obzirom na iznimno rigorozne odredbe o dostavi, dakle, koje građanima uopće ne omogućavaju dakle, da vide da se protiv njih vodi neki ovršni postupak, ja vjerujem da će toga biti sve više i više i više. I da će toga biti u tisućama. Zašto? Kako je to moguće? Dakle, vi imate 330 tisuća blokiranih. U ovršnom zakonu kaže da se sudska ovrha ne može pokrenuti ukoliko nije prije pokušana naplata putem FINA-e. Međutim, nije to da bi se zaštitili građani, nego da bi se ogromna sredstva osigurala FINA-i. Šta to znači? Dakle, vas blokira bilo tko za bilo koji iznos. Onaj sljedeći, pa čak i ovaj, nakon što se utvrdi da nije dakle, u mogućnosti naplatiti svoju tražbinu, financijska agencija mu izdaje potvrdu da ne može se izvršiti naplata njegove tražbine, on je u istom trenutku ovlašten podnijeti sudu ovrhu na bilo kojoj vašoj nekretnini za dug veći od jedne lipe nadalje. Da, zaista smo država apsurda. Ovdje se za jednu lipu može ovršiti građane. Čovjek duguje 16 milijardi, odnosno pravne osobe duguju 16 milijardi i za njega se donose posebni zakoni. Hvala vam doista što ste bili gost Točka na tjedan. Svakako ćemo pratiti ovu situaciju dalje. Zahvaljujem na poziv. U prošlotjednom TNT-u o tome zašto svi nismo isti pred Ustavom i zakonima, te zašto se neke dužnike ovršuje za 10 kuna, dok se za onoga koji duguje milijarde piše posebni zakon, progovara predsjednik Ustavnog suda Miroslav Šeparović. U Ustavu piše da su pred zakonima svi građani Republike Hrvatske jednaki. Je, točno. Je li onda u skladu s Ustavom da se jednog građanina može ovršiti za 10 kuna duga, a da se za drugo koji duguje milijarde piše poseban zakon? Mislite na ovaj izvanrednoj upravi? Uh-huh. Da. Čute, mislim tu, na slučaj Todorić. Da, da, da. Tu moram biti jako oprezan što se tiče tog zakona, jer on će najvjerojatnije doći na ocjenu ustavnosti i sve što bi ja rekao bilo bi prejudiciranje.
odluke, što ja ne smijem. Drugo, ne mogu govoriti ni u svoje ime, najprve ga nisam pročitao još uopće, a drugo, najmanje mogu govoriti u ime ostalih kolega sudaca. Ono što vam načelno mogu reći, kao i konvencije, sva ustavna prava, osim prava na život, mogu se ograničiti ako postoji legitiman cilj i ako je to razmjerno naravi potrebe za ograničenje. Da li ovdje postoji legitiman cilj? Da li ovdje vlada to dobro obrazložila? Da li je bilo nužno poduzeti takve aktivnosti? To će se vidjeti kad budemo ocjenjivali taj zakon. U svakom slučaju, poznate su slučaje u svijetu da se donosi za tako velike sustave, ali može se donijeti. Nije on neustavan sam po sebi što je donijeti za tako velike sustave. Ali pri tom se moraju poštivati ustavni zahtjevi, što znači, kažem, mora biti dobro obrazložen legitiman cilj, mora biti dobro obrazložena razmjernost, to znači da je ta mjera bila prikladna, da je bila nužna, da se na drugi način nije moglo postići istu svrhu, jer vi znate da je tu u pitanju gospodarski uopće sustav Republike Hrvatske. Iako to vlada dobro obrazloži taj zakon, iako je dobro obrazložila taj test, može proći test ustavnosti, a u protivnom on može i pasti. Znači, ipak nismo svi pred Ustavom jednaki. Pa, jednaki smo, ali sve posljedice, jednaki smo svi pred zakonom, ali, kažem vam, u to načelo članka 16 Ustava traži da sve posljedice nisu iste. Znači, nije isto ako vi dugujete 10 kuna i ako propadne hrvatsko gospodarstvo. Dakle, jer onda na kraju propadamo svi. Dakle, bi bilo logično da se ne naplati 10 kuna jer to ne može nikako ugroziti hrvatsko gospodarstvo ako nekom ne naplatite 10 kuna. A ako nekom ne naplatite milijarde, hrvatsko gospodarstvo se urušava. Nije li logično da se pomaže onome ko duguje 10 kuna, a ne da se pomaže onome ko je uspio se zadužiti za tolike milijarde koje ne može vratiti? Sigurno da država mjerama socijalne politike mora pomagati siromašnima, onima koji ne mogu otplaćivati dugove, jer ti ih sigurno ne otplaćuju iz obijesti, nego ih otplaćuju jer ne mogu. Samo je to drugi problem, ni to ne može ići na teret vjerovnika, pa da vjerovnici snose teret socijalne politike, nego država mora uskočiti i pomoći tim malim ljudima i zaštititi ih. Zato je ta uloga države. Ono što vas želim pitati na problem sa ovršnim zakonom, osim dužnika koji upozoravaju na to godinama, sada su upozorili na zahtjev nekih hrvatskih sudova i institucije Europske unije. Rekli su kako je nemoguće, zapravo je nemoguće bilo koje građanina Europske unije, osim građana Republike Hrvatske, ovršiti na temelju obične javnobilježničke ovrhe. Ima li Ustavni sud temelja za bilo kakvo postupanje u odnosu na taj zakon? Ili se mora čekati Sabor? Ne, mi smo, što se tiče dosadašnjih prijedloga za ocjenu ustavnosti ovršnog zakona, koliko znam, manje više sve riješili i nismo prihvatili ni jedan takav prijedlog za ocjenu ustavnosti, jer smo utvrdili da ono što se osporavalo nije bilo stvar u tome da li je zakon ustavan ili ne, nego je bilo pitanje provedbe tog zakona i bilo je pitanje upravo ovih socijalnih kriterija o kojima smo malo prije govorili, dakle da bi država trebala pomoći ovima siromašnima i onima koji ne mogu plaćati, a ne da to ide na uštrb vjerovnika. Što se tiče ovog slučaja što govorite, dakle, nije osporena nadležnost naših bilježnika da donose rješenja ovrsi na temelju vjerodostojne isprave, dakle računa, faktura i tako dalje, za hrvatske građane, za teritorij Hrvatske. Ali je osporeno da to ne mogu, da se to rješenje ne može naplatiti u drugim državama Europske unije. Dakle, vrijedi za Europsku uniju osim za Republiku Hrvatsku. Jedna pravila vrijede za građane Europske unije u bilo kojoj drugoj državi, druga pravila za Hrvate koji su isto Europske unije, ali baš i nisu. Da, ali hrvatski zakoni važe na teritoriju Republike Hrvatske i odnose se na teritoriju Republike Hrvatske. Ovdje je bilo pitanje da li se to može ovršiti i na to naše rješenje javnog bilježnika može ovršiti na teritoriju druge države Europske unije i onda Europski sud rekao da ne može. Dakle, može ovršiti ako vi krivo parkirate u Hrvatskoj, ali ako Njemac se krivo parkira u Hrvatskoj, onda se ne može ovršiti. Blago nama, nek smo ušli u Europsku uniju, puno nam je koristi to donijelo. Ne koristi, a možda i neke štete. Da. Samo kratko da zaključimo temu oko takozvanog
Lex Agrokora. Ako vam takav zahtjev za, a najavile su ga neke oporbene stranke, dođe na stol za ocjenu ustavnosti tog zakona, postoje li neki rokovi u koji to morate riješiti? Je li to hitno postupanje ili se to isto može vući godinama? Pa, rokovi ne postoje posebni. Znači, bi trebalo u roku od godinu dana to riješiti, međutim to nije prekluzivno, ali Ustavni sud će nastojati, barem dok ga ja budem vodio, možda još kratko, ali i prije je bilo isto tako, da te važnije zakone, iako imamo i drugačijih iznimaka, da ih riješimo u relativno pristojnom roku. Dakle, u tom slučaju zadužuje se sudac izvjestitelj, on će sigurno pribaviti sva moguća mišljenja koja treba pribaviti po tom slučaju, pa i stručnjaka i institucija. Nije isključeno da će se tražiti i iskustva drugih zemalja, kako su to druge zemlje riješili, ali i odluke ustavnih sudova tih zemalja, da vidimo kako su to ustavni sudovi, tako smo radili i kod pobačaja. I onda ćemo to riješiti u jednom razumnom roku. U pobačaj se rješavao 20 godina, neće valjda i ovo, Neće. Da, nedopustivo je to bilo, 26 godina se rješava, ali mi smo ga, ovaj saziv Ustavnog suda ga je rješavao 6 mjeseci, možda 4 do 6 mjeseci. Prošle je nedjelje u Zagrebu gostovala časna sestra Benediktinka Tereza Forcadas, poznata po svojim lijevim uvjerenjima, borbi protiv patrijarhalizma u crkvi te zalaganju da idući papa bude žena. Tereza Forcadas jedna je od najzanimljivijih i najkontroverznijih osoba katoličke crkve danas. Intervju s njom za Točku na tjedan napravio je kolega Antonio Zavada. Sister Forcadas, welcome to our program. Thank you. What should I call you, sister or a political activist? Okay, I'm a sister, that's for sure, and I don't intend to stop being one. Political activism is something I've done lately, and it has in its strong form. It has a caducity date because it will go until August 2018, when I will return to my monastery. Okay, you are here in Zagreb, and you say capitalism kills. Yes. Why? Well, actually, that's a quote from the Pope, right? Pope Francis said capitalism kills. At that time, I was in Germany. I was teaching at Humboldt University in Berlin, and I could see the upheaval that caused in Germany. That's why I use it myself, because I'm quoting the Pope, but of course, that's what I believe also. Let me just mention to you that the Süddeutsche Zeitung, which is one of the most important newspapers in Germany, they came up with an answer to the Pope saying the Pope makes a mistake, the Pope errs, right, makes a mistake. And they were flooded by mails of people that were backing up the Pope and this idea that capitalism is a system that basically increases the difference between rich and poor in a way that's incompatible with democracy. Thomas Piketty, it's an economist that's not precisely of the extreme left, and he's written this book, The Capitalism or the Capital in the 21st Century. In that book, he argues precisely that. The degree, and Stiglitz Nobel Prize for Economy, Joseph Stiglitz, he would also say the same, and many others, Krugman, for example, that the degree of difference between rich and poor, not that we might have in the future, that we have today, is incompatible with democracy, because too much wealth is in too few hands, and then they can co-opt the government. If I understand correctly, you think it should be replaced? With yes, what? Yes. And before that, just briefly to say that capitalism, many people think, and especially I'm aware, I'm in Croatia, you have been under communist regime, right, for many years. So let me be clear that when I say alternative to capitalism, I do not mean an economy run by the state. I have not lived under one such economy myself, but I don't need to live to know the history. It's enough for me, and also my own liking. I want a system that has more freedom for people, not less. So my critique to capitalism is because capitalism presents itself to the world saying, yes, socialists, communists, they want equality and justice, but we want freedom. If that were the case, I might be capitalist because I want freedom, right? But that's not the case. If you look at the history, capitalism is about freedom, yes, but for a few, not for everybody. It's never been about freedom, and it's not today. So the name, the correct name of freedom for a few, it's not freedom, it's privilege.
And that's why I'm against it, and that's why capitalism kills, because it feeds into privilege. And how I have come to learn this is because I'm a physician, an internal medicine specialist, and when I studied the pharmaceutical companies, then I realized that we are granting the governments inexplicably, only you can explain if you think they are under pressure of these big corporations, otherwise it makes no sense, are granting privileges to these few companies above the needs of the sick people. That's how I come to be a critic of capitalism, because I'm a doctor and I am a humanist and a Christian, of course, but I am trying to help people to live better, and especially patients, because that has been my first vocation, right, even before I became a nun. And I realized, for example, in 2009, you might remember the so-called swine flu, the flu that was affecting people, and the WHO said people might die in the millions in the world because that's a flu and we don't have a solution for it. Then a vaccine came. And then, if you remember, in October 2009, governments were saying we might not have enough vaccine for everybody. Why? We had the solution. Why not for everybody? Because we had granted, we is WHO and the local governments all over the world, we had granted a patent to four pharmaceutical companies, and they were overwhelmed by making vaccine for the whole world. Wait a minute, why did we grant a patent to four companies so that they can make more money? And maybe people will die because of that. What kind of system is this? This system kills, very clearly and literally. Earlier you said you are for the revolution, for a radical change in society. What do you think by that radical change? Of course, when people hear the word revolution, and depending on the history of your country, and on that my country also knows of bloody revolutions, you think of violence. I don't. So when I speak of revolution, I don't use it lightly or just to make an impact. I use it because I understand it's either revolution or reform, or evolution maybe. But I believe the system as we have it needs to be replaced upside down completely. That's why I use the word revolution, because I understand it's a radical break with what it's before. But radical break doesn't mean violent. Many times when violence has come into the picture, what has emerged after the violence is even worse than what was before. So I don't trust violence, I'm against it, and I don't believe ever in history something good has come. I'm also not ready to criticize people who use violence when it is to defend from a great oppression, right? It's a well-known topic in Christianity also that tyranny one should not accept, right? So, but this, even in that case, if it's possible to try another way. But I'm not to criticize others. I'm only to say that in my situation and in my country, I not by any means think of violence. But I do think, for example, of coming out of the euro. I do think, for example, of out of the European Union, because otherwise, at the moment, it's made in such a way that democracy is a mockery. It's like a joke how you can be democratic within such an institution that you don't even vote the people that make the decisions. And then on top of that, the euro means for Europe at this moment that you are bringing, as if they were equal, economies very strong, like the German one, with very weak, like can be the Spanish or the Greek or the Irish. If you do that, you generate a mechanism that maybe the right word for it is neocolonialism. You just create completely a dynamic of extraction or of actually exploitation. You just deplete the one part of Europe from all its capacity to be self-sufficient and to be prosperous economically. So I really think that cannot be reformed. It needs to be done anew. We need to start anew. And unfortunately, those who are using these kind of words nowadays are more the right-wing parties than the left-wing, that are more moderate and think we're going to reform, like Varoufakis, for example, right? We are going to reform the European Union. And these right-wingers that say, no, out with it. And then the people that are really frustrated, then they just go and vote all these parties. I understand. I have another set of questions. How would you describe position or status of women in a Catholic Church? Okay, my church, which is the Catholic Church, Roman Catholic Church, I believe it's structurally, by its structure, is sexist.
That doesn't mean that there is one cardinal, one bishop. It's also true that there might be cardinals, bishops that are sexist. But it's the structure of the church that's sexist, and the reason is very clear, right? It's because all the decision-making positions are linked to something called ordination. And ordination is linked to something called male gender. So that if you are a woman, you have no chance to influence, or to, better said, it's to take responsibility, right? For the governance of that church. I think this should change, but that being said, because many people then say, okay, then why are you in the Catholic Church if you believe this? Well, first of all, I'm in the Catholic Church because I've had intimate, subjective experiences of what it means to encounter Jesus and to have faith. So that is stronger than any structure, right? And I try from within to change it or to help move it ahead. But also I must say something. Being true, as I just said, that the church is structurally sexist, it is paradoxically also true that in the Catholic Church, the memory of women from the past has been best preserved in comparison with the extra church society. For example, Claire of Assisi, she was a woman who lived in the 13th century. She had some ideas, she had some experiences, she started something with other women. We remember up to today, and not only remember it in a book, in a museum, there are communities of women that are inspired by what she wrote in the 13th century. These communities would not have been able to exist without the support of a church, an institution. But it's not only Clara of Assisi, Teresa of Avila in the 16th century, or Hildegard of Bingen, or Gertrude of Helfta. So many women that we know well and have the writings of these women and the names and the memory and the life and the biography. But most important of all, what they started, their initiative, social and ecclesial, it's kept alive. Because there is a church sexist, yes, but that supports. And also personally, in my monastery, and I have encountered actually more freedom than where I had worked before, which is the university or the hospital. More sexism in the hospital and in the university. Related with that question of women and church, here in Croatia we have a movement called 40 Days for Life, in which people pray in front of the hospitals for 40 days for women who come to do an abortion. Mm-hmm. What do you think about that kind of action? I'm aware, of course, that this is a very hot topic, as they call it, and with a reason, right? I don't consider at all abortion like a light topic or something you can dismiss with a couple of words, not at all. So I'm sorry this interview is short, so I'll be at least able to say something, which is, of course, I would like for no woman to have an abortion ever, but when I study what has happened to the countries that ban abortion completely, which is what the officially the Catholic Church, the Magisterium, is trying to push around the world, right? That abortion cannot be committed and then that you would be punished by the state if you do it. Well, I am not in agreement with the punishment. I would like that we together as a society advance towards first eliminating the reasons why many women end up seeking an abortion, and they have to do with economic reasons, but also with sexist or violent reasons and many others. So this is not an easy job. But as we work for this, which is the most important task, and I know the Catholic Church is doing it also, but as we work for this, I do not want the state to punish these women. So I am in favor of the decriminalization of abortion. Just a brief example, in El Salvador, which is one of the few countries that have headed this advice from the Catholic Magisterium and had eliminated their laws for abortion, and now it's forbidden in all cases. There are women that are in jail for 30 years or more, and the reason is because they had an spontaneous abortion that any woman that has been pregnant knows, right? You don't want the abortion and it just happens, and they have been accused of having done it on purpose. Why are they accused? So bad, the people? Why? Because if you don't accuse the woman, you might be accused yourself if you are the doctor,
right? So it creates, that's why I'm talking, it's in not in idea. In idea, I said it already, right? I wouldn't like abortions to occur. But in the practice, then you see what are the limits and the consequences if you implement a law as rigid as the Catholic Church is pushing for. What do you think about this kind of action? Because people are staying in front of hospitals and praying. Okay, in this action, of course, if you are praying, you are not being violent, still you can put a lot of pressure on the women that are entering that clinic and make them feel that they are worthless or that they are sinners in a way that God cannot forgive, or all this language I've been reading, and I know it exists. I would rather do something different, which is to actually, with your own body, do what you are asking these women to do. You are asking these women to put the life of the innocent child before their own self-determination of their own body. Well, this is something that even a man can do with his body today, because today there are people in the world, and that's true data, in the United States alone, 13 people, not children, people, innocent people, die every day because nobody gives them a kidney. So all those who pray in front of the hospitals, they could donate a kidney to save an innocent life. Then I think their message would arrive to the women much more directly, because it's like you are not being hypocrite, you are doing it. That I would have a great respect for that. But if you just tell me what I have to do, I might have a problem with that. What do you think Pope Francis thinks about your beliefs like that? They're known as maybe controversial about abortion, about contraception, about homosexuality. Does he agree with you? What do you think? I've never met him or talked to him personally, so from what he speaks in some topics, not this one, but in, for example, homosexuality, he's moved ahead, right? Then he's not been able to really change the law of the Catholic Church or change the magisterium on that point, because on this Synod of the Family, he tried to change a couple of points, which is the divorced people, that they were allowed to have communion again, even if they are in a new marriage or a new relationship. And the other one would be that homosexual people would be accepted without necessarily asking of them that they are celibate, right? That's not happened. The first one maybe in a footnote, but now it's too short to explain. So what I believe he thinks is that he has this motto of misericordia, right? Mercy, that's in his own lemma of his bishop and as pope. So I see in him this compassion above all. So he's not one that goes around condemning people and wants to just let the world know what is good and what is bad. He's out there to say there is somebody which is God that has created us all, and that's out of love, right? And walks with us lovingly and waits for us no matter what we do. And I think he's trying to instill a deep hope in the people, because many people are having such a hard time nowadays, right? So that's the general view. And then on concrete topics, I think he, for the abortion, I think he would, of course, be in agreement that this sacredness of life is what we have to defend. And I agree with that too. About the law, I'm not sure personally what he thinks. You were in Croatia for several times. After one of your past visits, Croatian Cardinal Josip Bozanić said that he had received several disturbing letters from the Catholic community. He said, and I will quote, "Everyone is entitled to their opinion, but if one is a priest or a nun, and if their public appearances do not testify the community of the church, then it is the anti-testimony." What do you think about that? This is a very old topic, is the topic of dissension in the church, right? When the church was defending slavery, some people were talking about the wrongness of slavery, and they were thought of as destroying the community of faith, but now they are thought of as pioneers, right? When the church was saying that women should be subservient and not have civil rights, then same thing happened, right, with some pioneers. This we call dissent in the magisterium, and I believe it has to fulfill two conditions, right? And one is, first of all, if I speak as a theologian or as a nun also, but especially as a theologian, which I am also, I have to know what the magisterium of my church says. I cannot be an ignorant and just talk to the people as if the church had nothing to say about that, right? So I think it's my responsibility as a theologian to say, yes, as I've said before, right? The magisterium of the church says like this, and I believe that this
could be maybe viewed differently. And if you say it, distinguishing what the magisterium of the church says and what is your opinion, my personal opinion, and you argument or you sustain your opinion respectfully and humbly also, so I don't go saying, oh, I have the truth, I know better than Cardinal, I know better than the whole church. I don't speak like this. I don't know if I know better, but if you ask me what I think, what am I going to say? What I think. Do you maybe want to meet with Cardinal Bozanić here in Croatia? And I wouldn't have a problem. Okay. Do you usually have problems with church authorities about your beliefs or public appearances? Sometimes, not always, and I am with good relationship to my immediate superior, which is the abbess of the monastery and also the bishop, right? But sometimes I was due to speak in some dioceses, and then I've been banned by the bishop to speak at least in a Roman Catholic church. But most cases it has been because they have paid attention to what others said I say. Because I just gave you an interview now, but somebody can say, oh, the nun for Cadas was there defending abortion. I'm not defending abortion, but if somebody says that and the bishop hears that, of course he's going to say, I don't want her to speak in my diocese. So my experience up to now has been whenever I've had the chance to talk directly, it doesn't mean everybody agrees with me, but there is a respect and a sense of seriousness. But if people read just recently, some journalists did an interview of me in Berlin, and the opening of the interview says, I'm a communist. I've never said that. But they wrote it, and the rest of the interview is good because I reviewed it and everything, but they wrote that. What do I do? I cannot do anything, right? I tell it now so that they know. But that's what happens sometimes. Okay, you are interesting for public because your beliefs are considered to be closer to a left wing. But church is usually much more closer to the right wing, even far right thinkings. Why is that? Why is the church almost always closer to the right wing? I don't think it is. I don't know in Croatia. And in Croatia, I think if it is in Croatia, which you tell me and I believe, I then think it's because of the history, right? Because we had here this leftist, supposedly, no, communist regime, actually not having very good relationships with the church, right? Like in Poland, for example, or even persecuting or suppressing or giving a hard time. And in the past, in some countries, it's been the case, right? In Mexico, for example, very interesting revolution, but then it just took away all the privileges of the church, which I agree that it should be taken. But then the people who are like in this power positions in the church, like any people in power positions, they don't like to have privileges taken away, right? But why I told you that I don't believe the church, Catholic Church as a whole, is right wing is because I don't look at the hierarchy. I look at the people, right? And the people, like in Latin America, all the liberation theology, that was a movement that was very much widespread. Or in my own country, if I speak to the people in the parishes, most people want, they agree that capitalism kills and that's not very right-wing, right? Or they agree that the difference between rich and poor, that should not be allowed to grow like it is. Or they agree with something that also, if the church is right-wing, then just read the social teaching of the church. It says private property, yes, yes, but not as an absolute right. Well, capitalism and right wing just run away from this, right? And I think, yes. Thank you for your time, Sister Vokadas. Thank you. United Media raspisuje natječaj za scenarij igrane TV serije. Ako se bavite pisanjem, a to radite na jezicima naše regije, posjetite web stranicu www.unitedmedia.net/konkurs i saznajte sve što vas zanima. Možda baš vaša ideja postane naša omiljena serija. Natječaj je otvoren do 1. svibnja 2017. godine.
Story, najčitaniji celebrity magazin slavi 15. rođendan. U osvježenom ruhu donosimo nove rubrike, više sadržaja, autorski pristup, vrhunsku produkciju na svim platformama, web, Facebook, Instagram. Budite i vi dio našeg slavlja. Potražite nas na svim prodajnim mjestima te portalu www.story.hr. Pouzdano rješenje svih oftalmoloških problema po najvišim svjetskim standardima. Oči u oči sa svijetom. Sveti vid. Specijalna bolnica. Povodom najvećeg kršćanskog blagdana Uskrsa repriziramo izuzetno zanimljiv intervju s biskupom dubrovačkim Matom Uzinićem u kojem progovara o ulozi crkve u današnjem hrvatskom društvu i nekim od kontroverznih pojava i pitanja unutar crkve i šire zajednice. Gost točke na tjedan je biskup Mate Uzinić. Biskupe, dobar dan. Dobar dan i vama. Mogu reći da mi jako ugodno iznenadilo kad sam u samo dva dana nakon što sam poslala upit vašoj službi za odnose s javnošću dobila odgovor da pristajete na ovaj intervju. Hvala vam lijepo na tome. Obično je vrh crkve u Hrvatskoj dosta ovako zatvoren prema javnosti. Vi niste, ne samo da komunicirate kroz svoje propovjedi i kroz svoju službu, komunicirate često i na Twitteru. Novinari vas zovu biskup Twitteraš. Kako ste se odlučili na taj način komunikacije? Pa prije svega hvala na pozivu u vašu emisiju. Ja se ne bih baš složio da je crkva zatvorena javnost, jer mi smo oni koji stvarno javno djeluju. Sad pitanje je samo što gledamo kao javnost. U svakom slučaju, ja sam se odlučio djelovati na ovaj način, jer vidim da je i to jedno sredstvo s kojim se može širiti ona poruka koju sam ja pozvan širiti, a to je poruka Evanđelja. Sami pišete tweetove? Da, tko će drugi. Što bi rekli po vašoj procjeni, kakav je u ovom trenutku utjecaj, položaj katoličke crkve u Hrvatskoj i u društvu i u državu? Jel bi rekli da on veći ili manje nego prije 10 godina, recimo? Pa ne znam, mislim da katolička crkva kao i druge vjerske zajednice u Hrvatskoj uživa one pogodnosti koje joj nudi Republika Hrvatska kao sekularna država na temelju Ustava brojevi 40 i 41. U broju 40, članku 40 Ustava se štiti sloboda vjere, a u broju 41 ili članku 41 se također osigurava i zaštita i pomoć vjerskim zajednicama, među kojima je i katolička crkva. Zašto se to čini u jednoj sekularnoj državi? Zato što naše društvo procjenjuje da su vjerske zajednice princip stabilnosti društva, da daju svoj doprinos na odgojnom, kulturnom, društvenom, etičkom području. I evo, u tom kontekstu treba gledati i položaj katoličke crkve, koja, kao i druge vjerske zajednice, uživa određene pogodnosti zbog tih razloga. Ono što je možda drugačije odnosno na druge vjerske zajednice, a tiče se katoličke crkve, činjenica da je katolička crkva većinska vjerska zajednica. Druga razlika odnosno na druge je to što je katolička crkva subjekt međunarodnog prava, tako da onda Republika Hrvatska sa katoličkom crkvom ima međunarodne ugovore, dok je svoje odnose s drugim vjerskim zajednicama riješila ili rješava preko drugačijih oblika. Ono što međutim čini razliku, čini mi se,
u odnosu na prije 10 godina, jer ovo je stanje i prije 10 godina i sada, jest to što je u Hrvatskoj, čini mi se, sve izraženiji jedan sekularistički pokret koji smatra da su vjerske zajednice zaostale, da one pripadaju sa svojim naučavanjem srednjem vijeku, da osobito zbog toga što neki koriste svoju vjeru ili vjeru koriste za nekakve svoje ekonomske i političke ciljeve, da je zapravo vjera kao takva uzrok nestabilnosti u društvu. Da li mislite da se preuveličava utjecaj katoličke vjere, recimo, na politiku, na donošenje određenih zakona i na samo društvo? Ja mislim da je to plod tog sekularističkog pogleda o kojem upravo govorim, a koji onda, jer ne vidi ništa dobro u vjeri, zbog nekakvih svojih razloga, zapravo vjeru i vjerske zajednice želi potpuno istisnuti iz društva, slično kao što je bilo i prije 90-ih godina, međutim sada zbog nekih drugih i drugčijih razloga ili na jedan drugčiji način, dok se prije u tom razdoblju komunističko društvo pokazivalo kao otvoreni neprijatelj, ovdje se oni ne prikazuju kao otvoreni neprijatelj crkve, nego sve prikazuju kroz zalaganje za ljudska prava, zalaganje za pravednije društvo, a oni smatraju da su vjere i vjerske zajednice prepreka tome i zapravo taj novi duh koji je sve jači, ono što u ovom trenutku stvara taj nekakav dojam napetosti između društva i crkve i što onda u tom pogledu na crkvu i na vjerske zajednice općenito želi učiniti da se vjera i svako vjersko očitovanje stavi nekako u sferu privatnosti, no tim se krše ona načela ustavna o kojima smo govorili, vjerske slobode, a osobito ono drugo načelo koje kaže da će država podržavati i pomagati vjerske zajednice. Kad ste već sami spomenuli, dakle, po vašem mišljenju pokušaj da se vjera gurne u tu intimnu sferu i da se ne izražava, zanimljiv je bio slučaj atletičarke Blanke Vlašić koja je za svoje medalje zahvaljivala Gospi, koja je višekratno javno izražavala svoje vjerovanje. Izazvalo je to burne reakcije u javnosti i upravo tako jednu raspravu. Što vi mislite o tome, tom načinu izražavanja vjera? Ja mislim da je upravo to najočitiji znak tog da se ono što pripada sferi vjere smatra nekako zaostalim i treba ga istisnuti iz društva, a kad se pojedine osobe koje su značajne u društvu, poput jedne sportašice, poput kao što je Blanka Vlašić, jave sa drugačijim pogledom, onda čini mi se to smeta više nego li da je to rekao netko drugi, zapravo zato što se cijeli taj koncept koji se želi nametnuti, a koji sa svojim nametanjem one koji su vjernici na neki način želi marginalizirati, kad se dogodi da netko iziđe iz tog koncepta kao što je izišla sa svojim izjavama Blanka Vlašić, koja uostalom te svoje poruke nije davala u medijima, prvenstveno nije ih dala u javnom nekoj sferi, nego ih je dala u crkvenom prostoru i govorila je vjerničkoj skupini mladih. Dakle, govorila je kao vjernica u jednom vjerskom kontekstu, no to svejedno smeta. Zašto smeta? Baš zato što ona je javna osoba. A želi se stvoriti dojam da nitko tko je imalo napredan, imalo
progresivan, da može biti i vjerni. Je li možda kod Blanke Vlašić bio problem ne samo iskazivanje te svoje vjere, nego možda pretjerivanje u tome? Evo, što bi rekli kao prema vjernicima poruku, je li primjereno recimo moliti za sportski uspjeh, moliti za zlatnu medalju, moliti za neki osobni probitak na način kao što je to evo govorila Blanka Vlašić ili recimo rukometni trener? Mislim da se kad se napada Blanku i općenito ono što je ona govorila ili bilo koga drugoga ili rukometnog trenera, zaboravlja da molitva nije nekakav magijski čin koji mi od Boga tražimo, evo mi gospodine tebi to iznosimo pa ćeš ti to nama napraviti, nego je stavljanje sebe u odnos prema Bogu i na neki način stavljanje na raspolaganje Bogu i njegovoj volji. I svaka molitva u tom kontekstu nama pomaže da se lakše suočimo sa svojim izazovima vjerujući u milost Božju i Božju pomoć, ali i u otvorenosti da se s nama dogodi ne ono što mi hoćemo, nego da sebe i svoj život uskladimo s Božjom voljom, da nam se dogodi ono što Bog hoće. Mislim da je problem kada se zapravo takvi sportski uspjesi stavljaju u domenu čuda. Blanka je rekla, bila sam bolesna, ali Gospa mi je donijela medalju. Ali Gospa joj je donijela medalju u tom smislu što je ona kroz molitvu Gospi uspjela, baš stavljajući se u taj odnos sa nadnaravnim, nadići nekakve svoje probleme i svoje poteškoće i potpuno se staviti u službu onom cilju za koji je molila. Bez te pomoći koju možemo protumačiti i na psihološkoj razini, ali ja vjerujem da ona ima i vjersku dimenziju, Blanka vjerojatno ne bi postigla taj rezultat koji je postigla. Tako da govoriti sa strane iz pozicija nekakvih drugih vrijednosnih sustava, a ne unići u njezinu subjektivnu situaciju i vidjeti njezinu borbu i muku koju je ona uspjela prevladati baš zato što je vjernica i kroz molitvu i postići taj rezultat koji je postigla, nije dovoljno objektivno. Dakle, s aspekta vjere nije problematično znači moliti za pobjedu u utakmici, moliti da pobjede naši. Bilo je puno komentara nakon Blanke ili nakon rukometnog trenera Babića koji isto zazivao Gospu da Gospa i Bog imaju pametnijeg posla nego donositi medalje Hrvatskoj. Pazite, kad mi molimo i kad molimo čak i stavimo to da postignemo rezultat, mi ne molimo u stvarnosti zapravo za taj rezultat, nego molimo da mi u svom načinu, u predanju, u svojim odnosima prema drugima se ponašamo na način na koji to Bog želi. A onda uz to dolazi rezultat. Dakle, Bog nije samo naš, Bog je i njihov i oni sigurno mole. Ima jedan film, Svemogući Bruce, u kojemu je on dobio ulogu Boga, pa je, sjećam se da je bila lutrija nekakva. Da, bila je nekakva lutrija, pa on njemu je dosadilo odgovarati na puste molbe. Onda je on stavio da dobiju svi. I onda su svi dobili lutriju, a kad dobije svatko, onda nije dobio nitko. I onda su izašli nered i sve ostalo. Dakle, Bog ne funkcionira tako. Nego znači, ne može donijeti medalju kad za nju molimo. Ne, on ne donosi medalju, ali nas molitva osposobljava da mi dademo ono najbolje o sebi i da postignemo medalju. U tom smislu molitva pomaže. Najbolja molitva nije ona koja se govori, nego je ona koja se živi. Tako ste nedavno sami citirali na Twitteru. Znači li to da vjernici bi trebali svojim životom dokazivati svoju vjeru ili je legitimno da idu i nagovaraju, ajmo reći, druge i uvjeravaju druge da prihvate njihova moralna načela i etička? Pazite, nikoga mi nemamo pravo nagovarati. Vjera može biti samo ponuda. Ne smije biti prisila. Tako da vezano uz to nagovaranje, mislim da je to odgovor na vaše pitanje. No što se tiče same molitve i općenito vjerskog života, naravno da vjera ne može biti samo nešto što mi živimo
na jednoj razini, a na drugoj se razini ponašamo kao da nisu vjernici. Vjera i molitva mora prožimati cijeli naš život i zapravo molitva, ako čovjek iskreno moli, ali molitva nije uvijek samo prošnja Bože daj mi. Molitva je i zahvaljivanje, molitva je i meditiranje o tom što Bog želi. Molitva je čitanje evanđelja i pokušaj usvajanja tog evanđelja, svoj život, prilagođavanja svog života tom evanđelju. Kad se na taj način moli, onda molitva sigurno nas osposobljava za življenje jednog drukčijeg i kvalitetnijeg kršćanskog života. Zašto vas ovo pitam? Pitam vas zbog jedne inicijative koja je posljednjih dana izazvala jako puno bure u javnosti. To je inicijativa molitva 40 dana za život, gdje vjernici, jedan dio jedne grupe vjernika, mole ispred bolnica u različitim hrvatskim gradovima protiv pobačaja. Je li to za vas... Kako gledate na tu inicijativu? Je li to inicijativa katoličke crkve? Dakle, početak? To je prije svega inicijativa privatna, inicijativa koju je došla izvana. Mislim da je počela u Sjedinjenim Američkim Državama. Zapravo je protestantske provenijencije. U svakom slučaju, vjernici su određeni prihvatili tu inicijativu. Dakle, mi tu ulazimo na jedno područje koje je temelj da bismo mogli uopće govoriti o tom što oni čini, a to je pitanje pobačaja ili abortusa. Ako polazimo od toga da je ljudski život, život koji počinje začećem, to je zapravo osnova onog od čega oni polaze, onda onaj tko je uvjeren da ljudski život počinje začećem ne može šutjeti o tom da se ubija ljudski život. I njihova inicijativa je prije svega inicijativa koja polazi od te činjenice da ljudski život počinje od začeća. Da li počinje od začeća? Ja ću samo reći što sam jednom pitao jednog liječnika, političara. Pitao sam ga izravno je li ljudski život počinje od začeća, on mi je rekao da počinje, ali ako počinje od začeća, onda nema ali. Dobro. Dakle, u tom smislu, dakle, ti koji se organiziraju ispred bolnica su oni koji žele svojom prisutnošću poručiti da ljudski život počinje od začeća. Crkva, žele upozoriti na tu činjenicu. Crkva dakle podupire tu inicijativu i tu akciju? Crkva nema ništa protiv crkva. Ja osobno nemam ništa protiv toga, ali ne stojim iza te inicijative, niti crkva stoji, nego je to privatna inicijativa. Je li ono što upravo mi možemo... ono što smo sad razgovarali, potpuno je jasno da crkva tako gleda na začeće. Također je potpuno jasno da zapravo znanstveno suglasi o tome kada počinje život ne postoji. Je li onda po vama legitimno u sekularnoj državi kao što je Hrvatska da vjernici nameću drugim osobama svoj način gledanja na stvari? Tu se vraćamo na onaj početak našeg razgovora u kojemu sam ja govorio o sekularnoj državi i onima koji žele sekularističku državu. Oni koji žele sekularističku državu postavljaju takvo pitanje, oni koji žele sekularnu državu prihvaćaju da ima i onih koji drukčije misle. Ovi koji su se okupili pred bolnicama drukčije misle od nekih drugih i to je u jednom pluralnom i demokratskom društvu legitimno pravo. Dakle, njihovi prosvjed, ja mogu ih tako nazvati, su najavljeni. Oni poštuju zakone Republike Hrvatske, izražavaju na taj način svoje stavove, svoja uvjerenja, kao što i bilo tko drugi u ovom društvu na sličan način može izražavati svoje uvjerenja. Mi smo sada u situaciji u kojoj se s jedne strane želi dati svima prava da izraze svoje uvjerenja, a vjernicima, osobito katolicima u hrvatskom društvu jer je katolička crkva u većini, se želi to zabraniti. Želi je se na neki način, ponavljam ono što sam prije rekao, istisnuti. Zašto? Zato što se stavove katoličke crkve, stavove vjernika, smatra za ostalima, da pripadaju nekom drugom vremenu. Dakle, to su predrasude koje se imaju o katoličkoj crkvi. Ovo sve što se događa zapravo je plod toga, kao što je plod toga i napadi su bili na
na onaj Hrvatski kongres forenzičke ginekologije ili ono što se događalo sa ugovorom između Katoličkog bogoslovnog fakulteta i Filozofskog fakulteta ili ovo što se događalo u slučaju Blanke. Ima tako, takvih situacija, sličnih ima puno. Ja mislim da je, barem osobno, moja procjena da nikome nije problem da neko iskazuje svoj stav i svoje uvjerenje, ali postoji problem kada ga nameće onima koji nemaju takav stav u sekularnoj državi. Pogotovo ako je utjecaj crkve na one koji donose odluke takav da mogu nametnuti taj stav i kroz zakone onima koji nisu vjernici. A pazite, ili ništa ne nameću. Niti ti ljudi šta nameću. Oni ništa ne nameću. Oni su crkva, recimo, za promjenu zakona o pobačaju. Trenutak, samo htio bih se vratiti na ovu činjenicu njihove molitve. Dakle, ja osobno nisam pristalica takvih očitovanja stavova, ali nemam ništa protiv da oni koji žele na taj način očitovati, da ih očituju. Vidim nekakve probleme u cijeloj toj stvari. Koje? Je li to problem da se društvo još više polarizira? Ne mislim da je to problem. Mislim da je tu problem što se osobe koje su napravile abortus i koje to rade pod teškim okolnostima, nitko ga nije napravio zbog tog što to želi, nego zbog određenih okolnosti, mogu osjetiti povrijeđena, a ne smije nam biti svrha nikad povrijediti osobu. Naravno, što ne umanjuje naš način za pokušaj da se spasi svaki ljudski život. U tom kontekstu, evo, što oni svojom prisutnošću žele spašavati ljudske živote, vidim tu prednost. Nije, dakle, naglasak na molitvi. Molitva se može obavljati u crkvama, može se u vlastitim sobama i u zajednicama. Naglasak je na toj potrebi da se posvijesti problem koji izaziva činjenica da se vrše pobačaj. Što se tiče, postavili ste bili pitanje. Postavila sam bila pitanje, ma samo trenutak kad smo već počeli razgovor o ovome. Sami ste rekli, to mi je vrlo zanimljivo da ste kao svećenik to primijetili, da akcija ovog tipa osvještavanja svog stava oko može povrijediti žene koje onako dolaze u teškoj situaciji i u situaciji u kojoj ni samima intimno nije lako. Je li onda ovo dobra metoda? Bi li recimo vjernike iritiralo da pred crkvama ih svake nedjelje dočekuju ljudi drugih uvjerenja koji upozoravali na primjer problem pedofilije u crkvi ili nekakav sličan problem? Ne bi li to bilo nešto što utječe na povećavanje podjela društva, a ne na smanjivanje. Da, ali ja, to je samo jedna dimenzija cijele ove stvari koje vi govorite i ona je nešto o čemu bi se trebalo voditi računa. Međutim, postoji druga dimenzija koju oni ističu, a to je dimenzija onog da su, oni kažu, svojom prisutnošću pred bolnicama pomogli određenom broju žena da ne izvrše abortus. Dakle, posvijestili su im činjenicu da je to nešto, da nije pravo rješenje i pomogli su im oko toga da pronađu drugo rješenje. Dakle, u tom kontekstu također to treba gledati. Tako da nije baš tako stvar jednostavna niti jednoznačna. Vi mislite da nije problematično da se dočekuje neka konkretna trudnica i odgovora? Ne, ako se dočekuje, ako se krše zakoni Republike Hrvatske, ako se krši nečija privatnost, naravno da sam protiv toga. No, oni tvrde da se to nije dogodilo. Ako se dogodilo, onda postoje zakoni Republike Hrvatske. Ako su prekršeni, treba, onaj tko ih je prekršio treba biti sankcioniran. Međutim, ako je sve u skladu sa zakonima Republike Hrvatske, mi nemamo pravo se onda protiv toga buniti. Što se tiče vašeg odgovora, da li bismo mi... Da li bi vjernici bili iziritirani? Vjerojatno bi bili iziritirani, ali ako je netko tu u skladu sa zakonima Republike Hrvatske, on to ima pravo. Dogode se stvari koje se meni ne sviđaju. U pluralnom društvu je to dozvoljeno, ja se moram složiti s tim. Ali je poslanje crkve da zapravo
te podjele u društvu, da, smiruje, ali, a ne da ih potencijera. Točno, ali ovdje se ne radi o podjelama, ovdje se radi o ljudskom životu. Za onoga tko smatra da je to ljudski život, mora sve činiti, ne može šutjeti. Pitala sam vas prije toga, je li crkva lobira ili po vašem mišljenju treba lobirati kod države za promjenu zakona o pobačaju? Znači, što se tiče zakona o pobačaju, ja smatram da je svaki zakon o pobačaju loš i nema dobrog zakona o pobačaju. Ja vjerujem da ćete se i vi složiti sa mnom da ne može biti dobrog zakona o pobačaju. Ono, crkvi nije zadaća lobirati. Crkvi nije zadaća mijenjati zakone, crkvi je zadaća mijenjati ljude, obraćati ljude. Kad bismo mi u hrvatskom društvu, kad bi crkva u hrvatskom društvu uspjela doista prenijeti poruku evanđelja vjernicima, da ne govorimo čak o svim drugima, mi smo imali puno manje probleme sa zakonom o abortusu. No, problem je što mi, nažalost, ne uspijevamo dovoljno prenijeti poruku evanđelja i onda postoji taj problem tako velika abortusa kakav je trenutno u Hrvatskoj. Dakle, crkvi nije svrha lobirati niti mijenjati zakone, no vjernicima koji su uključeni u život političke zajednice je zadaća da rade i na poboljšanju zakona i smanjivanju njihovih štetnosti i donošenju boljih zakona i sveg ostaloga. Dakle, ali ne u ime crkve, nego kao vjernici u društvu kojemu i vjernici čine dio. Evo, kad ste već rekli da je zapravo to zadaća vjernika u društvu, pratite li rad Željke Markić? Da, poratim. Da. Je li to dobar način? Je li ona dobar način i njezina inicijativa za laičko djelovanje? Pa ja smatram da inicijativu ime obitelji kao i druge udruge treba imati svoj prostor i da taj prostor treba poštivati. Dakle, živimo, ponavljam, u pluralnom i demokratskom društvu u kojemu ne možemo svi misliti na isti način i zastupati isti vrijednosni sustav. Imamo pravo na različite vrijednosne sustave i svatko od nas treba dobiti svoj prostor. Apsolutno. Kako Željka Markić, tako i druge udruge civilnog društva koje postoje. Apsolutno, ali upravo vas zato i pitam, je li onda u redu nametnuti crkveni način gledanja na stvari, primjerice na brak čitavom društvu? Pazite, u kojem postoje ljudi se, koji nisu vjernici ili su drugog uvjerenja? Smatram da se tu ne radi o crkvenom nametanju. Kad mi govorimo o abortusu, nije abortus zlo i ubojstvo zato što to kaže crkva, nego je on, ako je ubojstvo, zlo u sebi samome. Dakle, nije važno što crkva čini. Ali tako crkva, i vezano, crkva smatra da je to ubojstvo. Postoji ljudi u društvu koji jednostavno ne misle dakle, tako. Ali ja kažem, nije važno što crkva smatra ili ne smatra. Postoji oni koji nisu članovi crkve i koji ne pripadaju katoličkoj crkvi, koji zastupaju iste stavove. Rekao sam vam, za liječnika koji je, makar zastupa druge stavove, rekao da život počinje začećem. Dakle, nije to pitanje je li crkva govori. Tako i pitanje definicije braka i toga što je brak. Nije pitanje onog što govori crkva o tome. Nego je pitanje toga što je brak u samo sebi. Ne zastupa samo crkva takve stavove, postoji mnogi drugi koji nisu članovi katoličke crkve. Dakle, to je inicijativa koja je došla iz civilnog društva, koji zastupa određene vrijednosne sustave, koja je na referendumu uspjela dobiti većinu, tako da je uspjela promijeniti Ustav. I mislim da to treba poštivati. Dakle, ne radi se o tom crkva na neki način podupire djelovanje ovako inicijative. Kao što podupiremo djelovanje različitih drugih civilnih udruga. Civilno društvo je bitno za demokraciju i mislim da ga svi trebamo podržavati. Ali ne možemo imati u tom civilnom društvu samo one civilne udruge koje se nama sviđaju. Moraju postati i one druge koje se možda nama ne sviđaju. Tako da u tom kontekstu je treba... Mislim da se ne radi o sviđanju ili nesviđanju. Apsolutno je naravno legitimno djelovanje crkve, što više. Pitanje je samo... ne radi se, ponavljam, tu se ne radi o djelovanju crkve.
Ja govorim o civilnim udrugama. Dakle, gospođa Markić ne djeluje ime Katoličke crkve. Ali ima potporu Katoličke crkve? Ona dijeli određene stavove sa Katoličkom crkvom. Ona je vjernica i kao vjernica sigurno, ako djeluje u skladu sa katoličkim naukom, ima podršku. Međutim, ona ne djeluje ime Katoličke crkve. Ona djeluje osobno ime, ona djeluje ime svoje udruge, ali ne ime Katoličke crkve. Ona nema mandat Katoličke crkve. Vi ste na početku ovog razgovora rekli kako jačaju društvo te sekularističke tendencije. Mnogi će reći da je upravo suprotno, da je neki način hrvatsko društvo jako skrenulo u onaj konzervativni svjetonazor koji je i blizak katoličkoj crkvi. Vidite li vi jačanje tih vrijednosti, ajmo reći, koje vrijednosti u društvu koje propagira katolička crkva? Ne znam po čemu se to vidi u hrvatskom društvu, da je ono toliko konzervativno i to ne primjećujem, da pače. Ja mislim da je to daleko od istine. Evo recimo, na javnoj televiziji doista je sve više i više sadržaja koji su okrenuti prema katoličkoj crkvi. Ali kakvi su to sadržaji? To su uglavnom informativni sadržaji. A informacija vam znači malo i ništa. Koliko ima formativnog sadržaja na hrvatskoj televiziji? Koliko mi imamo prilike iznijeti, evo recimo i na ovaj način na koji mi sad razgovaramo, stavove katoličke crkve? Ja mislim da nemamo dovoljno prostora u javnim medijima. I da zapravo je cijeli medijski prostor puno više obojan onim sekularističkim elementima. Razlikujem sekularizaciju koja je dobra, koja dijeli crkvu i državu, koja stavlja na svoje mjesto i crkvu i državu i oslobađa crkvu od utjecaja države, ali državu od utjecaja crkve, od sekularizma koji želi potpuno istisnuti crkvu iz društva i ne dati joj ni malo prostora u javnosti. Ja smatram da to nije u redu. Kao što svi drugi imaju svoj prostor, tako ga treba imati crkva. Ali ne više od toga. Mi nemamo veća crkva prava. Crkva ima jedan veliki, veliki utjecaj na društvo u krajnjoj liniji zbog i vjeronauka u školama u kojem može utjecati ali na formiranje osoba. Ali taj se vjeronauk predaje samo osobama koje su to izričito zatražili. Dakle, predaje se vjernicima. To nema veze s utjecajem na društvo. Dakle, mi vjeronauk u školama tržimo samo katoličkim vjernicima. Dakle, nema to veze, nema s utjecajem na društvo. Ne znam zašto se to promatra kroz to. Dakle, nitko nije prisiljen biti na vjeronauku. Svatko slobodno izabire kad će doći na vjeronauk, slobodno izabire i hoće li otići s vjeronauka. Slažem se, samo postoji činjenica da u organizaciji same stvari su stvari posložene tako da zapravo djeca koja ne idu na vjeronauk su izolirane. Članak 41 Ustava u kojem država zbog određenih razloga, a to su doprinos crkve u kulturi, u odgoju, u društvenim sferama, u etici, podržava i pomaže vjerske zajednice, ne samo katoličku crkvu, nego i sve vjerske zajednice. S katoličkom crkvom ima međunarodne ugovore, jer je katolička crkva subjekt međunarodnog prava, s drugim vjerskim zajednicama, pravoslavnom crkvom, i srpskom, i makedonskom, i bugarskom, i sa evangeličkom crkvom, i sa pentakostalnom, i sa metodističkom, i sa starokatoličkom, i ne znam već koji ima u Hrvatskoj, sa svima ima ugovore i regulirala je njihova zato što smatra da vjerske zajednice su vrijedne, da one doprinose boljitku ovog društva i ostalom zato što štiti jedno od temeljnih ljudskih prava, to je jako smo puno zapeli na ovom pitanju pobačaja i drago mi je da jesmo, jer mislim da je to doista važno pitanje u društvu. Ali bi sad samo kratko da pređemo, spomenuli ste da se i sami zalažete zapravo za sekularnu državu u kojoj su odjeljeni crkva i da, država. Da, mislim da je to nužno. Kako gledate na navadu u zadnje vrijeme političara da recimo posvećuju svoje urede? Učinio je to i bivši ministar Brani, učinila je to predsjednica Republike i to pred kamerama i fotoreporterima. Pa, je li to na neki način korištenje i vjere i crkve pa i u političke svrhe? Može se nekad nazvati tako. Ja smatram da vjernici također imaju pravo kao što svatko drugi ima pravo da
izražava javno i svoje vjersko opredjeljenje i taj blagoslov onda treba gledati u tom kontekstu, dakle kao pravo vjernika. Može li se to i bez kamere? Ja mislim da bi bilo dobro, jer nažalost se često znade iskoristit u nekakve propagandne svrhe, ali kad ste već to spomenuli, ja ću posjetiti na jedan moj tweet koji sam stavio na početku predizborne kampanje, otprilike ću ga interpretirati. Bio je baš zato što sam vidio da se političari slikaju na misama sa svećenicima i da se tim hvale. Bila je poruka političarima da se ne slikaju s nama u predizbornoj kampanji i na taj način pokažu da su vjernici, nego da svojim radom, zalaganjem za opće dobro, kad budu izabrani, pokažu da su vjernici. Dakle, to je ono na što ja pozivam. A ako on treba i smatra da treba blagosloviti prostor u kojemu će djelovati i raditi i smatra da će mu taj blagoslov pomoć, ima na njega pravo, ali smatram da bi bilo bolje da to nije pred kamerama. Šteti li ugled u crkve, u društvu, pa među vlastitim vjernicima kada sa oltara idu političke poruke? To nije možda navada koja je kod većine svećenstva, ali doista postoje neki istaknuti ljudi u katoličkoj crkvi u Hrvatskoj kojima je sa oltara više spominju komunista nego Krista. Dobro, ja sad ulazim u konkretne propovjedi pojedinaca ne mogu i ne želim. Ono što mogu reći jest ono što je moj stav, zapravo i stav crkve, da se oltar ne bi smio koristiti za nikakve političke poruke, nego za navještaj evanđelja. No ja osobito smatram problematičnim kad neki svećenik općenito se aktivno miješa u politiku, zato što to nije njegovo poslanje. Dakle, razlikujem političko djelovanje vjernika. Oni su pozvani itekako politički djelovati i djelovanje naš svećenika koji nikad ne smije biti političko. Zašto moramo osobito paziti na to? Zato što mi nismo poslani navješćivati evanđelje ovoj ili onoj stranci, nego smo pozvani navješćivati evanđelje svima, bez obzira na njihovu stranačku pripadnost. Ako se mi stranački opredijelimo, dovodimo u opasnost navještaj evanđelja svima. Baš sam vas to htjela pitati. Da li crkva na neki način, kao i druge, ajmo reći to tako kolokvijalno, nevladine organizacije, imaju pravo na neki način podupirati one političke stranke koje su bliske njihovom svjetonazoru? Naprimjer, MOST ili HDZ, ako su oni svjetonazorski bliži ja smatram crkva. Da katolička crkva nema pravo podržavati ovu ili onu stranku, jer nijedna stranka ne djeluje u ime katoličke crkve i bilo bi opasno kad bismo se mi stavljali iza bilo koje političke stranke. No, s druge strane, mi imamo pravo iznositi načela kojima ćemo vjernicima pomoć da osvijetle što koja stranka zastupa i da oni sami mogu donijeti onda svoje odluke. Dakle, mi smo pozvani, osobito kad je politika u pitanju, vršiti odgojnu funkciju, poučavati ljude, navješćivati evanđelje, a onda u tom kontekstu, naravno, sami vjernici trebaju znati zrelo kao vjernici donositi odluke, ne u ime naše, nego u svoje ime. Još jedna, dakle, jako kontroverzna tema oko koje se uvijek diže puno prašina, to su mise za poglavnika Antu Pavelića ili za neke ratne zločince. Ima li pravo svećenik odbiti služiti misu za ratnog zločinca? Dakle, mi nikog ne osuđujemo unaprijed, tako da svatko tko je umro kao vjernik i nije javno istupio iz katoličke crkve ima pravo na javne mise, pa tako i Ante Pavelić. Međutim, ja smatram da u toj cijeloj situaciji nije dobro što se te mise drže javno, jer one nisu samo mise, nego nose sa sobom i određene političke poruke. Dakle, on ima pravo na misu, kao što i bilo tko drugi ima pravo na misu. Mi ne možemo znati gdje se nakon ovozemaljskog života tko nalazi, je li se on pokajao za svoje grijehe na kraju. Nije, nikoga ne osuđujemo, nikoga ne odbacujemo. Vrata crkve koja je Krist otvorio, vrata koja je Kristo stvorio svoju crkvu, uvijek ostaje otvorena. Ona nikome nisu zatvorena. Tko želi
ući i proći kroz ta vrata. Zapravo vrata je sam Krist, međutim smatram da je ta misa ispolitizirana i da s tog naslova, jer ona sa sobom nosi određene poruke, povezana je sa sustavom koji je bio zločinački sustav, kojemu je konkretna osoba služila. Mislim da to nosi sa sobom određene poruke i da ne bi trebalo u svakom slučaju biti javna misa, niti bi je se trebalo propagirati. Ima li vrh crkve u Hrvatskoj mehanizme da na neki način djeluje na te pojedince unutar svojih redova koji možda radikaliziraju situaciju, koju propovijedaju politiku, a ne vjeru sa oltara, i koristi li ih te mehanizme kako treba, po vašem mišljenju? Pa postoje nekakvi mehanizmi, ali to su više pitanje upozorenja, razgovora sa konkretnim osobama. Nemamo zatvor i ne možemo nikoga staviti u zatvor. I teško je doista ponekad tim ljudima objasniti da ono što čine ne čini samo štetu njima, pa i evanđelju, nego često i onim strankama koje oni zastupaju. Papa Franjo posljednjih mjeseci u fokus svog djelovanja stavlja izbjeglice. Neprestano šalje apele da se prema izbjeglicama postupa humano, da se na njih gleda kao na braću i da im se konkretno pomaže. Dijeli li crkva u Hrvatskoj takav stav zapravo? I na koji način djeluje i djelovala je kad smo bili pogođeni izbjegličkim valom? Mislim da se crkva u tom trenutku bila organizirala, da su neke crkvene udruge bile vrlo aktivne, poput Isusovačke službe ili ne znam već kako se zove za izbjeglice. Neke redovnice su bile vrlo aktivne, naši Caritasi, prikupljali smo pomoć i za Makedoniju, i koja je prva bila na udaru, i za naš dijelove Republike Hrvatske u kojima se to događalo. Dakle, sa svoje strane smo činili ono što smo mogli, ili se može više, uvijek se može više, ali mislim da se crkva odaziva tom pozivu. Papa je bio pozvao i crkvene zajednice da prime pojedine obitelji, međutim kod nas čini mi se da nije uopće bilo ni interesa, jer zapravo mi smo bili samo tranzitna zemlja, rijetko tko je od tih izbjeglica. Dakle, nemate informaciju da možda neka katolička organizacija primila? Ne zna da je netko uopće tražio od katoličkih organizacija da prime, ali evo, nastojimo se organizirati koliko možemo. Ono što međutim u svemu tome je diskutabilno jest na koji način sa jedne strane zaštititi svoje potrebe i svoje stanovništvo, a ne ostati zatvoren pred onima koji kucaju na tvoja vrata i traže pomoć. Ja sam u... Mislite li vi da postoji opasnost? Oprostite, prekinula sam vas reći. U cijeloj toj priči kad je bila, ja sam između ostalog dao poruku da kad su izbjeglice u pitanju, mi se kršćani moramo ponašati na kršćanski način. A to znači da nikome ne smijemo zatvoriti vrata. Ali država svakako mora voditi računa i o zaštiti svog stanovništva i svojih interesa. Kako naći sklad, to je sad pitanje. Ugrožavaju li izbjeglice kršćansku tradiciju i kulturu u Europi? Bilo je i takvih, dakle zapravo takvih strahova da veliki priljev muslimanskog stanovništva zapravo može na taj način ugroziti. Ja mislim da nekršćansko ponašanje u odnosu na njih ugrožava kršćanstvo u Europi. Ako se mi ne ponašamo na način na koji nam sugerira Papa, na koji nas u ostalom poziva Krist. Dakle, to je ono što bi moglo ugroziti i ugrozit će kršćanstvo u Europi. No, budemo li se mi ponašali kao kršćani, vjerujem da kršćanstvo onda ne može biti ugroženo. Zapravo, kršćanstvo najviše ugrožava neautentično življenje i iskrivljavanje kršćanstva kao takvoga. Kako gledate na stanje i kako je u trenutno stanje međureligijskih odnosa u Republici Hrvatskoj? Radi li crkva dovoljno na tom da se neki određeni logični, možda i logični animoziteti koji su postali zbog rata koji smo imali, da se prevaziđu? Prije svega sa islamskom zajednicom u Hrvatskoj čini se da nema nikakvih problema, da pa će islamska zajednica u Hrvatskoj se često znade hvaliti svojim položajem u Republici Hrvatskoj, i mislim da smo na toj razini poprilično dobri.
Ono što donekle kompromitira sadašnje odnose s Srpskom pravoslavnom crkvom jesu neki događaji povezani uz kanonizaciju kardinala Stepinca, komisija koja je osnovana, brojke koje su se nedavno koristile u Jasenovcu, a koje ne odgovaraju stvarnosti, dakle stvaranje nekakvih mitova koji pripadaju prošlosti, a koji nas više dijele nego li približavaju. Mislim da bismo zajednički trebali raditi na nadilaženju tih tragedija iz prošlosti, jer nema jednog naroda koji je zločinački, a drugi koji je trpio zločine. Niti su narodi zločinački i narodi žrtve, nego svi smo mi imali i u svojim crkvama i u svojim narodima i onih koji su činili zločine i onih koji su bili žrtve. Mislim da bismo trebali pokušati rasvijetliti te stranice prošlosti, ne gledajući samo na svoju žrtvu, a tuđi zločin, nego pokušavajući prepoznati među svojima one koji su činili zločine, među onima drugima koji su činili žrtve, i izgraditi, početi graditi jedan novi zajednički bolji svijet. Ja mislim, kad je ovo drugo pitanje u pitanju, da je zapravo ovo što se događa nastavak rata koji očito nije završio. Da se... Dakle, ovo protivljenje kanonizaciji... Ne mislim samo, to je samo jedan segment. Dobro. Nego mislim općenito na nedovoljno suočavanje, to je samo jedan mali dio, ali mislim na nedovoljno suočavanje sa onim što se dogodilo. Nije se dogodila prava katarza. U Srbiji? Pa i u Srbiji, a i možda se može u nekim elementima govoriti s naše strane, koja bi onda čak i one događaje iz 90-ih na pravi način rasvijetila i koja bi nam pomogla da možemo ići dalje. Ali mislim da se iz Srbije sa svim drugim što se događa, mogu samo tu spomenuti u dimenziju naših branitelja i onog što se s njima događa, da se nije završio rat. S druge strane, ako su se s naše strane dogodili zločini, mislim da i Republika Hrvatska treba rasvijetliti svaki pojedini događaj i omogućiti ljudima koji nisu napravili nikakav zločin, ja vjerujem da je to većina naših branitelja, da mogu normalno živjeti i biti uzdignute glave, ali s druge strane, one koji su počinili zločine, da bi trebalo sankcionirati, ne čekati da to netko drugi napravi, to bismo mi trebali napraviti. Je li onda, dakle, ovo razilaženje i ovo oko slučaja kanonizacije Blaženog Alojzija Stepinca, onda korak unazad, s obzirom da je očito dovelo do tenzije između Srpske pravoslavne crkve i Katoličke crkve? Pa ono je u svakom slučaju ispolitizirano, a to se nije smjelo dogoditi. Tako da to onda sa svoje strane šteti cijelom tom postupku, koji bi zapravo, onako kako ja cijelu tu stvar vidim, trebao pomoći svima nama da konačno rasvijetlimo te stranice prošlosti i da se Blaženi Alojzije Stepinac vidi onom svjetlu u kojem ja vjerujem da se on treba vidjeti i da je to zapravo već sam proces beatifikacije pokazao, a to je u svjetlu jedne pozitivne osobe koja je sa svoje strane u sasvim teškim okolnostima kakve su bile učinila ono što je mogla učiniti. Mislite li da će na kraju Katolička crkva u Hrvatskoj uspjeti uvjeriti papu Franju u potrebu kanonizacije? Pa mislim da nije potrebno da papu Franju uvjerava Katolička crkva u Hrvatskoj. Papa Franjo je uvjeren u svetost Blaženog Alojzija Stepinca, ali zbog poštivanja onih koji imaju drugačiji pogled na njegovu svetost, koji smatraju da u njegovoj ulozi nisu sve stvari dovoljno rasvijetljene, želio je dati priliku da se to rasvijetli. Dakle, ja vjerujem da on, ostalom to je u nekoliko navrata čak i rekao, vjeruje da je kardinal
Alojzije Stepinac, blaženi Alojzije Stepinac svetac. A ostalom to je potvrdila i kongregacija za proglašenje svetih koja je vodila proces. To je na kraju potvrdilo i ono čudo koje je bilo konačni dokaz njegove svetosti. Dakle, vjerujete onda u proglašenje blaženog Alojzije? Da, vjerujemo, ali hoće li se ono dogoditi sada ili se neće dogoditi sada ili će se dogoditi u nekoj budućnosti ili se možda neće dogoditi, uopće nije važno na kraju. On je kao blaženik već prepoznat kao onaj koji je svet. Za kraj ovog našeg razgovora samo još jedno pitanje. Periodički se u Hrvatskoj pojavljuju inicijative za raskidanje vatikanskih ugovora i za uvođenje crkvenog poreza. Posljednji je o tome govorio Ranko Ostojić, jedan od kandidata za predsjednika SDP-a. Kako gledate na te inicijative? Pazite, ugovori između Svete Stolice Republike Hrvatske nisu sveta krava koja se ne smije dirati. To su ugovori kao i svi drugi. Naravno, postoji procedura ako je u interesu Republike Hrvatske da se oni promijene, koja bi trebala biti pokrenuta da se pokrene. Je li to put ili nije? Crkva je samo jedan od sugovornika, drugi je Republika Hrvatska. Ako Republika Hrvatska, Katolička crkva smatra da su ti ugovori dobri, da ih ne bi trebalo mijenjati, to je ono što, koliko ja znadem, iako ja ne mogu govoriti u ime cijele Katoličke crkve, dakle, Katolička crkva iz onog što ja znadem smatra da su dobri, međutim, do sada se činilo da smatra to i Republika Hrvatska, u ovom trenutku zapravo to još možemo reći. Postoje određene snage, možda ponekad u onom kontekstu sekularizma o kojemu smo govorili, koje daju naslutiti da bi bilo potrebno mijenjati. Ako te snage ili oni koji smatraju postanu većina u Hrvatskom parlamentu, sigurno će onda pokrenuti postupak. Dok to nisu, mislim da o tom izlično govoriti. Je li bi bilo pošteno da porez za djelovanje Katoličke crkve plaćaju samo vjernici, kao što je to riješeno, na primjer, u Njemačkoj? Dakle, Njemačka je jedan model. Ja nisam sudjelovao u tim pregovorima kad su bili, ja nisam tada bio biskup. I taj model je bio jedan od modela koji se razmatrao. Većinom se odlučilo za ovaj model. Dakle, trebalo bi pitati nekog iz tog vremena zašto se baš odlučilo za taj model. Ovo pitanje bi li bilo pošteno, pa kad bi bilo samo davano Katoličkoj crkvi, onda bih se ja složio s tim da bi to bilo pošteno. Međutim, ne daje se samo Katoličkoj crkvi, daje se svim vjerskim zajednicama. Postavljam opet pitanje, jesu li vjerske zajednice u Hrvatskoj, uključujući Katoličku crkvu, nešto što država zbog određenih razloga treba podupirati ili nisu? Ako odlučimo da nisu, onda možemo postaviti to pitanje. U ovom trenutku, dok Ustav kaže da jesmo, smatram da je to pitanje izlišno. Kao što država pomaže i ajmo se vratiti na civilno društvo, mnoge udruge iz novca koji ja doprinosim u državni proračun, i ja se ne bunim protiv toga. Mislim da tako trebamo gledati ovu dimenziju. Ne možemo uvijek. Ja mogu reći, ja neću nikad završiti u bolnici, ne želim. Meni to ne treba jer ja nisam u bolnici. Ali jednog trenutka će mi možda trebati. Tako da ja bih, evo, ako je doista, ako su vjerske zajednice nešto što smatramo da je vrijedno i što treba država potpomagati, a Ustav kaže da treba, mislim da onda to pitanje je slično. Monsignore Uziniću, hvala vam lijepo na ovom razgovoru. Hvala vam i pozdrav vašim gledateljima. Bilo je ovo blagdansko izdanje Točke na tjedan. Želimo vam ugodnu nedjelju i još jednom čestitam Uskrs svim vjernicima koji ga danas proslavljaju. S vama smo i iduće nedjelje od 9 do podne. Doviđenja.